Neku cugu, jel' pijemo, kako, kakve je s time? Čekaj, hoćeš u konzerve ili iz čaše? E, pa možda iz čaše. Jel' piješ ti, ne piješ? Imam ja cuge, naravno i da imam. Ali sam zaboravio jebiga. Da, da, ma nema, nema veze. Mislim, ne, ne moramo pit, možemo i vodu. Nije sad ono da Da se mora pit, nego čisto... Ma imam ja, sam uvijek ovaj... E, to, to, uf, to je. Ja ću ti ovaj ono <laughs> Može. samo. PLL. Ja ću iz limenke onda. Aha, okej. Okay. Ja više pijem iz limenke ovaj kad je... To mi je omiljeno, jer ja. Garden pele, Apsolutno, ono. O, ovaj, kad okay, sam probao, počeo te pite ovaj iz... Uh, Gardena, ovo ostalo mi je sve šrotno. Bang! Leder be light. Let there be light. <laughs> o, evo, počet ćemo. Gleda koliko pitanja imam, čovječe. A, a fino. A, a? Neka, neka, to što duže traje, to bolje. ovaj. Dobro, evo nas. Uh, jubilarna 19. epizoda podkasta Sextant. E, navodno, samo jedan posto podkasta preživi šestu epizodu. ovaj Dakle, ovaj... <laughs> a, naš gost je Ratko Martinović, novinar, pisac, Podcaster broj jedan u Hrvatskoj. Bokra. Da, sad ne znam, to, a ovo sam se htjela dovezati, ovaj, tako i za brakove, šesta godina. <laughs> <laughs> I onda <doviđenja>, <laughs> jel'o? <laughs> a, dobro, a, pričat ćemo o podcastima, medijima, knjigama, politici, svjetskim misterijima, teorijama zavjere i svemu što vole sredovični muškarci. To je, to je, da žao mi je što je izašla mi inače zbirka kratke priče, ali evo, peripetije sa poštom i nismo još došla. Žao mi je ovaj, tio ti sam da budeš prvi koji mi dajem ovaj knjigu. Još smo namjerno poslali dva dana ranije, znaš, da bi bili, ali evo, dva dana, niko... Da, dobro, koj, daj mi, daj mi reci nešto, evo, mislili smo pokloniti jednu knjigu našim gledateljima, ele, evo, ostali smo prazni ruku... Da, Bogu. evo, tako je, kako je, nema veze šta. Tako je, kako je. drugih prilika, ovaj. ovaj daj, daj mi reci, ovaj, o čemu je riječ, kakva je knjiga, uh, o čemu pišiš knjizi? Pa, znaš, to ti je u biti nekakva zbirka, mislim klas, zbirka, ako je zbirka je se priča, onda je u biti zbirka, ti si isto napisao, pa onda znaš, o čem se radi, uglavnom, nekakav, kako bih rekao, presjek moga rada u SF-u, kroz zadnjih deset godina, bi rekao, da, uh -huh. i onda su, imamo tu jednu SF konvenciju u Slavonskom rodu, Marsonicom se zove, i onda ta Marsonicov konvencija ima svoju zbirku kratkih priča marsonik u koju šalju ljudi iz čitave regije, ovaj, pa mislim da iz svakog svijeta ja sad ima i nekih. Ovaj. Mislim da sam ja jednom davno slavo ovaj, i da nisam prošao. Ali znaš šta, moram ti priznat da je vrlo u uh, biti, uh, uh, pogotovo uh, sad kažem u zadnje vrijeme, ne mogu se pohvaliti da sam u žiriju, toliko ja ne pročitam priče, ali prije uh, ti dobiješ priče, nas četvero petero, ne znam ko su autori i onda ocjenjuješ. To je fair i, deal. Da, da i stvarno, ne, stvarno, nema nekakvih ono, pa se zna da jesi meni da mi otkam te priče ili nekom od nas. Iako kažem, meni je, jako teško otkratati priče jer su moje priče toliko specifične da, da znaju da sam ja napisao da bi ja popizdio. <laughs> Dobro, da, daj mi reci ovaj... Uglavnom da. Ok. Uglavnom da. Kako se zove knjiga? Par lamandi za ormar se zove. To je po jednoj priči. Jedan pasus iz jedne priče. I onda se cijela zbirka tako nazvala, to je urednik kluc odlučio da bi to bio dobar naziv, ja sam nisam imao ništa protiv. Ima puno kontroverznih naslova koji su mogli biti odabrani i srećom pa nisu jer mislim da ovaj neke priče su rekao bi ono da bi bile, rastavljali bi me, po, možda, bi, možda bi mi prošlo nezapaženo što je zapravo i nekako je okej okay da ljudi kupuju i da prođe nezapažno medijski, ali kontam da bi neke priče ovaj, s obzirom na tematiku i, na, e, i naslova, kad bi mediji se dočepali njih, e, da bi bilo ovaj, ra razvlačenja, bi pa nisam htio to staviti u sam naslov, jer nisam želio e, da mi e, naslov jedne priče pojedete cijelu zbirku, jel? Mi vam smo u biti uzeli od jedne priče koja je ovako više manje neutralna, nije sad ništa previše kontroverzna, dok smo ove kontroverznije ostavili za samu zbirku. Kažem, nemam ništa protiv toga da, da se te priče izvlače van i da se nešto piše jer ono iz svake priče ima nekakva isto tako priča ali kako su nastale, ali kažem, nisam htio jeo, samo da, sam, da e, kontroverza oko pojedine priče nadiđe sam, samu zbirku što zna biti problematika kod nekih drugih stvari. Mislim da osjećam se da je bila nekakva knjiga za lektiru, dobro sad možemo ući u to je li ta Ferićeva knjiga bila za ili nije to. Ja, ali jedan, pasos, pasus, odnosno jedan doslovno dijalog iz te njegove priče, odnosno knjige je u, u cijelu knjigu bacio nekako u, um, Ferić ili Novak? Ne mogu se sad sjetiti. Ovaj. To je, kada je, de de feričeva? De feričeva? da taj Da, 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 da de, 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 je jedan pasus iz zbirke mu je Doslovno, više niko nije čitao tu, jel to je bila zbirka, krajke priče ili knjiga ili roman, pardon, novela, ne znam što. Želiš ući u lektiru? Da, ne, ne znam, s ovim te, što, ovom, <laughs> ne ne šta, ovaj, SF je toliko specifičan i toliko autofokus svega živog izvan ovog malog fokusa, male te skupine fanatika, ovaj, tako da neće biti kontroverzno. Da, ovaj, da, slažem znaš. se s time, kažem, priče su mi onako... Uh, ono što mi je i prije bilo nekako ono, imaju ti, ti, ti od fandoma te nekakve ono, uh, pojedinci koji ocjenjuju priče, uvijek mi je jako slična ocjena mojih priča bila ono nekakav, uh, ajmo reći da, mi, da sam stilski dosta uh, drugačiji od drugih pa onda mi to možda, možda to kaže nekom je to dobro, nekom je loše, ali onako neka kombinacija uh, lošeg humora, uh, vatrometne radnje i bizarnih ovaj, uh, uh, bizarne same ideje priče. Jel? Mora li SF bit bizaran sam po sebi? Ono? Pa mislim da uopće ne, ali ja sam to tako jednostavno se odlučio za tako pisanje i to je to. Znači, uh, autori koje ja volim čitati, uh, ovaj nekakav presjek, presjek njihova. Ovaj. Koji, koji, su to? Koji pa, dobro, li... ja sam Filip uh, K. Dika, veliki fan, jel, da samim time i nekako u tom, u tom smjeru. Volim, uh, što se drugih druge se tiče, volim Henrya Millera, volim uh, Hunter S. Thompsona i onda ti to nekakav miš-meš, miš-meš, glavni lik je onako najčešće glavni ono, priče s prvoga lica i onda se odvija ranja nekako ono, krajnje bizarni slijed događanja. Ima, kažem, ima dosta, ima, dvije, tri su priče baš kontroverzne, recimo zanimljiva jedna iz 15. Kapa glavu čuva, ali čud nikad, tako se zove. <laughs> I, pa sam mi samo sad nadopisao jer mi je ostala nenapisana, a činilo mi se zanimljivom, zanimljivom jer je, kao neka budućnost, sad ne znamo kada, 2070 neka i ljudi nose kacige i naplaćuju se zrak. I sad i rade, u biti nema više novaca je ukinut, postoji samo digitalna valuta s kojim se, s kojim se naplaćuje zrak u kacigi. I ti moraš raditi, taj... moraš raditi se cijela priča onako krajnje zajbanska i krpa onako gluparija u, priči. Ali ajmo reći, kad sam čitao priču, ono, izgledalo mi jako slično ovome što se trenutno odvija sa maskama sa e, generalno svojim cijelom, tamo isto bilo nešto sada ne, ne cijelu priču, ali ajmo reći da me jako podsjetio na ovo sada samo kroz neku alegoriju. Zapravo su sve priče, ima recimo priča sa svoje feminacije. U budućnost e, feministice su e, osnovale nekakav ono, ajmo reći, totalitarni poredak žene se poružnjuju, da, ne žele uopće spa s muškarcima umjetna oplodnje, onda se bacaju, novo. novo. se <laughs> kiselinu u lice jer ne žele da muškarcima budu zgodne. Kao jedino što je još ostalo da muškarcima žena predstavlja ljepota i onda se poružnjuju, režu se i slično nešto. I onda su, sad se razvija njena partizanska čelija šovinista. E, šovinista i žene koje su feministice, ali zapravo su tajno šovinistice. Onda se dopuštaju old school muškom i tešku ruku da imaju svašta. naš onako, mislim, cijela onako je isto je alegorija, ali svaka priča je zapravo alegorija. Ovaj. Em je politički nekorektno, eMe onako ima malo tu vizionarstva. U... Politički nekorektno i onda recimo sad mogu reći jedan spoiler ovaj, za priču, aj, nema veze, ta jedna kontroverzija priča se zove zdravo Mario. <laughs> I ajmo reći, bila je nekakva ono, nas par ekipe, ono, cugalo se vam tamo i onda je bila nekakva priča, pošto jedan, jedan friend je, nažalost sad je, sad je pokojni ovaj, E, ali, kajmo reći da je tada bio involviran nekakve ono, religijske krugove, ovaj onda je bila nekakva, nekakva zazancija vezana za to. Ja sam mu rekao da ono, kako bi, kada bi Bog poslao svog sina, kad bi napravio ovu istu priču što se dogodilo sa Isusom i, ta, i to, kako bi, to te, kako bi testirao čovječanstvo, jer bi u ovom slučaju morao katolike E, katolike testirati i da katolice zapravo budu što su kao u ovoj priči židovi bili, jel, da reči, znaš kako je se sve, svi znamo se malo sve svi znamo sve. znamo sve Mario, vam reč da je, znaš u kojem smjeru ide, ovaj, u kojem smjeru ide priča i e, prilično je Harko. mislim Harko, u biti nije onako, isto je za isto je alegorija, ali mi se čini, znači nekom će to biti uvredljiva priča, ali mi se čini da bi to bio dobar način testiranja vjernika. Pogledaj, svaka priča nekoga vrijeđa na kraju. Uh, pa, da, da, mislim. Znaš šta, ovaj, kad si spomenuo ovaj, Filipa K. Dika ovaj, i spomenuo se ovu svoju priču, ovu prvu sa kacigama, ja sam baš nedavno čitao Ubik. Ovaj, to je klasiki, evo, da, izašao ovaj. je koji Vukovića ovaj, i Runjića. Ovaj, ja sam ga čitao na engleskom, nažalost, ono, prije nego što je izišao. I, ima taj jedna radnja kada glavni lik se svađa sa svojim frižiderom ovaj, koji nije platio pretplatu frižideru i ovaj, frižider neće da se otvori. I, Znaš o, ja si mislim, evo te pa idemo li mi prema tom scenariju. I ovo tvoje nekako mi se čini kao da je to taj neki scenarij. Znaš, ono, ovaj. Pa vidim, sve je moguće. Ovaj. sve je moguće, ja mislim da se ljudi buniti prije. Znači, mora reći koji svaki puta, kako su totalitarne namjer uvijek prodane kao neka dobra priča, da je za dobro biti zdravlje najčešće, jer je zdravlje ono kao, naš. Koji ima nešto ne, protiv zdravlja. Ne, ne ništa protiv zdravlja, osim kada su uh, ona, ubojice baki djedova ovaj, i te spike naše. A kad neko umre, recimo, od netes, nedovoljno testiranog cepi, onda nije problem naš. Znaš kako ti to ide. Ovaj, onda, se Da, da, onda nema veze, onda kolateran ležavzi tako tako. Uvijek se prodaje priča ta nekakva za dobrobit svih i mislim da, ja sam stavio priču da je zrak, da ljudi ne znaju, ali mislim da je zrak zagađen. Znači ne bi ljudi stavili kacige u svakom slučaju ne bi stavljali i da ne mislim da je zrak zagađen, da im ovo zapravo uljepšao život. Zrak naravno nije zagađen. Ovaj. Još kod mene u priči je i da ljudi misle da je, zašto ne, ne ulaže se više u putovanje u svemir jer ljudi misle da je zemlja ravna kužiš, da je gore kupola i onda je u biti neko zagadio isključivo zrak pod kupolom, možda i Bog. I onda ako nam Bog daje kacige, možda je to dobra stvar. Je. Znači to je onako, mislim, alegorija, parodija, ali ono, naravno da je da mislim da to bi moglo biti, da istine. I onda su mi biti, ajmo reći, sve priče mi idu taj nekakav. Ima malo, malo, zbinjnih, malo zbinjnih priča. Recimo, jedna se... kak se zna, leben magnetizmus, animalni magnetizam. Znači, prvi kontakt čovječanstva, to je malo duža čak priča, prvi kontakt čovječanstva i dobili su radio, naš kao NASA otkrila radio signal, mogući radio signal na, mogući radio signal svemira i sada se sve i bit će live prijenos i sve televizije hoće platiti nasi da one baš puste. I onda nas odlučila svima to pustit, da da pustiti radio signal, I kad su pustili radio signal ta nekakva dogodio se kataklizma. To sad neću previše spojlati, ali kataklizma nekakvom dalekom planetu i sve, sve duše su uspjeli pretvoriti u frekvenciju i bacili su jedan signal i onda ljudima u, u, su putem radio frekvencije su ljudima u mozak ušle je različite entitete sad svaki čovjek na planeti praktički ima psihičke bolesti odnosno višestruki poremećaj ličnosti koji je uzrokovan uh, ja, s nekakvom spasiteljskom ovaj <laughs> brigadom a zemaljskih entiteta i sad ono u biti to je sad ispadne kao da sam puno spojilo ali zapravo nisam toliko jer u samoj priči je više taj nekakav unutarnji unitarni on, svemir s pojedinih likova. Onda ima jedan, jedna priča kuhar gdje su, uh, ku, jedan kuhar, um, reći, najmanje bitna osoba na cijelom brodu je ostala, ostala budna, druga je stavila u, u kriogenu komoru i ona mora nadzirati kisik sve dok ga ne nestane jer je on kao najmanje bitan i sad kuhar uh, poku, uh, radi uh, kolače zna da će umrijeti, a zna da će se oni spasiti jer se približavaju to nekog spasiteljskom svemirskom brodu. I on, pošto zna da će umrijeti, hoće ostaviti uspomenu na svakoga i rad za svakoga koji je u jednoj komori i sjećanju kolač. I sad ti ono postavlja kolače, postavlja kolače svakome na, ovaj, svakome na njegovu komoru i sad onako ima par sekvenci kako priča to onako, to je malo više onako nekako emotivna priča. Jel. Imam biti, nije toliko, uh, nisu toliko vezane priče, više sam to pisao za određene, pošto na svaka ta zbirka, marsonik ima svoju temu, ali onda pišeš tematski, onda mi nisu toliko povezane tematski, ali ajmo reći da imam isti stil. Like, <laughs> Jasno, da. kao autor. Da. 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 Što čini dobar SF? Pa, znaš šta, to će svaki autor reći svoje, ovaj, svaki autor i svaki čitatelj će reći svoje. Ja, u SF-u rekao sam Philip K. Dick, Arthur C. Clarke, volim isto. Meni prvenstveno ideja čini SF. Alegorija, dakle, neka, nema, pošto nemamo kristalnu kulu da pogađamo i predviđamo budućnost, onda je najbolje što možemo napraviti je napraviti nekakvu viziju budućnosti koju mi mislimo da će se dogoditi, pa najčešće kroz alegoriju. po mom mišljenju ideja, sad kažem opet, rekao bi da ovo što sad spomenuo da samog autora definira upravo to što njemu čini dobar SF. I onda nekome razreda priče, nekom, prič, nekom kategoriji, ono, razda likova, nekom dobri dijalozi, meni ideja i onda je to ideja dosta toga podređeno. Pa će mi neko reći da možda malo mi fali ova emotivna komponenta likova. Jer su mi likovi nekakav vozilo kroz koje se odvija radnja, ali meni je taj nekakav turbo, Turbo SF, malo dosta brza, pošto su kratke priče o pitanju, dosta brza radnja. Pisao sam inače i kaleidoskop ovaj. Mm -hmm. e, pa rekao bi da je SF roman, rekao bi rekao da je fantasy, sad opet to visiti, to je nekakav crossover žanrova, ali tamo sam već, tamo se, ajmo reći, ko, ko mi misle da, da, da se isključivo likovi nekakav pogonski, pogonski motor, možda da pročitati kaleidoskop, ja sam ih se potrudio više razraditi same likove pa da bi jer ovdje mislim gledam ok mo, potrebno je ponekad razraditi tu nekakvu dublju sferu lika ali pošto je kratka priča da mi je to bitno da ispričam svoj, svoju ideju ja. neke stvari naravno moraš zanemariti da bi neke stvari došlo, druge došle do izražaja pošto imaš svega par stranica da bi nešto napisali ja. to je točno znaš šta ako imaš recimo pet kartica to je nekakav standard za kratku priču bio nekada ovaj, zbog novinskog formata. I ti u biti moraš u, u ti par kartica sažeti cijeli, cijelu ideju odnose s likovima, fabulu, opise, svega i svačega. I ono kao, negdje sam pročitao kao da je dobra kratka priča kao sažeti roman, da ti te kratke priče potencijalno možeš napisati cijeli roman. Mm. Ovaj. To je pitanje znači, i sposobnosti i mašte istovremeno i da naznačiš nešto, a da nisi previše ušao opet u detalje. Ono, znači. A da se sve odvilo u ti pet kartica. Ono, praktično. pa da, da, i ja to jednostavno žrtvujem taj nekakav, ajmo reći, po, jednostavno pozadin žrtvujem i emo, emociju možda ponekad žrtvujem, a ponekad je i naglasim previše, ono, znači da, Ovisi u kojem smjeru želim priču napisati. Jel? A postoji li, postoji li, neka formula e, za pisanje dobrog SF-a ili je naprosto riječ o instinktu koji pisac osjeća ili ne osjeća? Pa vidi, dobro, ono što si rekao i ranije, SF to je gomila nekih čudaka. E, čudaka koja to čita i piše. E, nekad, nekoć davno je SF itekako bio ovaj, u mainstreamu, tamo, zlata doba SF-a pa onda je Philip K. Dick, pa čak i 80. početak 80. ih onda kasnije bi rekao da Dor proširio se i broj stanovnika na planeti Zemlji, pa onda samim time se proširio broj čitatelja, spisatelja, pa se nekako sve cijela priča donekla i razvodnila. Mislim, danas ima više SF-a, više SF-a nego ikad, ovaj, pa onda, kažem, te, mora bi se doslovno odlučiti za nekako razdoblje i onda ga analizirati. A zašto je, zašto je SF neka subkultura? Ja imam dojam da je to baš onako jedan mikro od ukupnog njih no, čitatelja, ako gledajući i čitatelji pisce ili ako gledamo film i tako dalje, da je to baš namijenjeno za jedan mali uski krug onako fanatika toga koji ima ili to vole ili to ne vole. I puno ljudi koji vole druge oblike književnosti ne vole SF baš onako. Ja, to ti je vezano za hard SF, ali imaš masu po žanru, recimo SF fantasy, SF crossover, SF fantasy, a je ovaj super recimo. To su najgledaniji filmovi današnjice. Znači, Ali da, i da li je zbog fantasy ili nečeg drugog? Pa ne znam, ne znam, sad da kažem, dosta filmova, tipa pogledaš top 10 filmova e, najgledanijih u povijesti, da pogledaš box office svake godine, uvijek će ti biti tu fantasy SF. Znači da, ajmo reći da bi trebao dijeliti književnost od filma, jer u filmu je SF mainstream. Definitivno pa avatar, i najgledaniji film svih vremena, mislim da je i sad ili je ovaj, e, kak se zove, Endgame 2, ne znam sad, ne, mislim da je on prestigno, ne bi, to je manje bitno. Avatar, e, Terminator 2, Alien, mislim, ma, masa tih filmova su, bom, e, filmski, ovdje se ja u svemiru, ne znam, sve mi mogao nabrati, dakle, filmski klasici su, filmski mainstream, drugo je sa knjigama, knjige baš nisu ovaj, Ajmo reći, a je zašto? To... Zašto? U čemu je razlika? Pa ne, film je vizualni mediji i onda samim time ljudi vole vizualno bombardiranje, onako, raskoš, što CGI. Što je blockbuster na neki način? No? CGI, blogba, SF je baš blockbusterski, ono, jer teško ćeš SF, ako nisi Tarkovski, napraviti u nekakvom... U ofucanom brodu, nekako da, da, ono. nešto, da, je baš to, nekako... O, s, da, da si toliki genijalac da možeš u nekim o, tako ograničnim, obskurnim, ovaj... Mo, o, okolnostima napred SF. Mislim, to samo on mogao, možda još dva, tri A on navodno uopće nije bio fan SF-a, ovaj, e, kao, a na kraju je realizirao koliko, zapravo većinu svojih filmova u nekom graničnom području praktički, ovaj, a zapravo nekakve metaforičke priče radio. Ovaj, ono, znaš, ja, sam, ja sam gledao taj njegov Solaris nekoliko puta i... Meni to uopće nije SF priča, čovječe, ono, znaš šta. Pa to je SF okruženje sa e, pričom e. koja je e, drama. E ali to, to. Al to, Je, mislim da je i najviše, e, najviše, prolazi u samim knjigama. Znači da, pa mislim što je SF, je li onda fantasy od ovoga kafke? E, manji od kafke, fantasy ili SF, to je isto na, e, koketira, nije, da. to je isto nekakva distopijska stvarnost koja nije realna, nekakav magijski realizam prije magijskog realizma kuća ali isto ima momente ovaj... A što onda čini SF? Što, što mora neka knjiga imati ili roman ili film da bi bio SF? Pa kažem, opet se vraćamo na ovo malo prije. Ja mislim da mora imati ideju koja je unutar SF-a, a, kažem opet, distopija, utopija, anti -utopija, to ti sve podžanra SF-a. Čak i, ne znam, alternativna povijest je podžanra SF. Sve, ima masu podžanrova. Cyberpunk, jer recimo, po žanre imaš stvarno puno i sad to je pita, evo recimo primjer šta će ti uzeti svoj. Uh -huh. Pa da vidimo šta će ti reći. Kalidoskop radi sradnja, mislim znaju već vjerojatno neki gledatelji koji su već ranije čuli, ali čisto da ti uh -huh. dobiješ uvid. Lik, pra povijest, dogodi se nešto, lik umre, glavni lik umre u nekakvom slijedu događaja gdje je mogla nešto drugačije napraviti. Rodi se u drevnom Egiptu i sjeća se svog prošlog života da nikad nije umro i pita se ono, koji, koji kurec. No. <gled> I sad on se razvija i oko njega, se, oko njega dolaze egipatski oh, mistici, mudraci, različe na to u romanu i uh, pokušavaju kako je to moguće da se on sjeća. Je li to on sebi umislio? Znaš, nije, niko, ovaj je ja, rekao da je čuo da postoji reinkarnacija na dalekom, dalekim zemljama, bla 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 bla. I onda on skuži da su još neki liko involvirani u, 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 radnju s kojima se nalazi u Egiptu u drevnom Egiptu isto tako se sjećaju, svoj, jedan se od njih sjećao živ prošlog života i on skuži da je ovaj eh, glavni protagonist, ovaj antagonist i međusobno i, i onda opet uh, umru i rodi uh, se u drugom razdoblju i opet sve ga sjećaju i sad oni već počne vrijat svaki na svoju stranu i tako kroz sedam razdoblja koji su neka u budućnosti, zato je taj moment sefa i počne shvaćati da su jako bitni za nešto, a ne pojme za što. I sad ovaj misli jednu stvar, ovaj misli drugu stvar i tako se cijelo vrijeme sukobljavaju dok ne odluče se zajedno surađivati. Znači šta je to, to, bi bio SF sigurno. Bio bi nekakav povijesni roman, bio bi uh, fantasy definitivno. Bio Ako ne bi, i horror, Bio bi problem. duhovni, duhovni roman i horor u jednom od života sigurno. Be horor, znači to je neka duhovnost, ako neko vjeruje neka način, neko ne vjeruje. Naravno, kući onda ti, u biti ti crossover žanrovi, najčešće crossover uh, žanrovi su ti najpopularniji. I za širu publiku, uh, kažem, zato mislim da razdoblje Hard SF-a jednostavno više nije daleko od toga. Da, kažem, nezahvalno je to sad o, tome pričati, ti danas imaš, pošto je veći broj stanovnika na zemlju, imaš jednostavno neke romane koji ispanja da su prodavaniji od onih iz zlatog razdoblja SF-a, a to je isključivo zato što je danas puno veća publika SF-a, jer je puno veći broj stanovnika na planeta, je bila tipa, ne znam, par milijardi, sad je, ne znam, osam milijardi. Sad je SF puno popularniji zbog filma, recimo, nek što je bio 60, 50, 60, ali tada je veći obim ljudi u postatku Čito hard SF, to je definitivno. Ne je nezahvalno malo te brojke uspoređivati jer je danas je SF popularnije nego ikad, a zapravo i nije. Koliko se u Hrvatskoj proda primjeraka nekog SF romana recimo ako se... Imaš li uopće i predođbu? Ovaj? Pa imam, da, ali puno bolje stranih autora nego domaćih. Znači domaći autori se jako slabo. Znači baš strani klasici, ako... Strani boždobri. klasici su, pogotovo u Jugoslaviji su išli fenomenalno, ne znam, Rama <totipan> od Artur C. Clarka, kontra da je to baš brutalno. Pa Dobar, imaš je. ovaj i novi, novih, novih, nekih romana koji su... Andy Weir, ja mislim da je dosta, dosta popularan ovaj u Hrvatskoj. On je mislim da je na... Amazon u top 10 bude knjiga, znači da je on je generalno svjetski poznat autor, a danas je dosta, dosta, ovaj, dosta popularan kod nas. Ima, pa imaš da ima dosta tih, ali domaći se već tu je već problematično. Mislim, ja sam, ja sam prodao svoju prvu nakladu u ali sad pitanje je li sam to prodao zbog SF-a ili zbog podcasta ili zbog emisije ili zbog... Promo, ja ti radim, radim dosta promocija po Hrvatskoj, da ti tu, tu mi dosta knjiga ode, dok, ajmo reći, dosta autora ne radi promocije, onda ja ti tu... E, meni recimo ne kupuje ništa, ne otkupuje mi država ništa, nijedan jedan komad doslovno. Ne prijavljuješ što... ili... Ma ništa, to sve što prodam, prodam. ja ti opet prodam, ne znam, taj 350, bilo bila e, naklada psihodelika će prodati tisuću komada. Neke knjige u većinom po tisuću. Znači onda ti tu, to nije loše, nije sad nešto ekstra, ali ja to prodam isključivo ono, ko trgovački putnik i ovako preko preko podcasta o ono, ljudi. Meni... Je, li to, je li to opet sam, sam taj način prodaje i promocije neka vrsta subkulture koja nije tipična za hrvatsku književnu scenu, ajmo reći. Jer hrvatski pisac u prosjeku znači, prijavi nešto na Ministarstvo kulture da piše rukopis, pa onda mu ovi odobre, pa onda dobije stipendiju, pa onda... Neki izdavač dobije opet poticaj da tiska tu knjigu, onda opet otkupi ministarstvo itd itd. 90% love tu od ministarstva kulture, a u ostalo čitatelji, ma jebeš čitatelja, znaš ono. Like. Da, ja ti to tako, ja ti, e, ako, mislim, ja, ja sam ti uvijek sve te knjige ili imao izdavača ili sam izdavao, pa onda, naš. Ne, ne mogu, ja, ja sam osobno protiv tih potica, ja smatram da su ti potice hrvatsku knjigu. Imano da se autori još. ne trude prodavati knjige i da je to... Da publika iz... ih ne zanima, na kraju, Ne zanima uopće. i publika, a kad te ne zanima publika, onda ulaziš u onu sferu, on, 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 ono što... <laughs> mislim što, je, recimo, primjer, kad sam s jednim Amerikancem pričao, on se sprdao s tim, jedan američki autor, bio je na jednoj SF konvenciji. onda ono se sprdao kad, kad sam mu rekao ono, da je u Hrvatskoj najpopularnije kod neko SF pisaca, generalno kod pisaca, da e, ona, kako bih rekao, ne znam kako bi to uopće nazvao tu. Misao ono, glupariju, mi gluparija definitivno. E, da kad mu se knjiga ne proda dovoljno dobro, onda kaže da su pričitelj preglupi da, da, mu, da, da znaš da. on. Čitatelji su glupi da bi me razumjeli, znaš on je kao neshvaćan. To je kuhina, ja to stalno slušam. Ono. i onda u Americi to neostane ne prolazi, znači u Americi. Ako, toliko je, je veliko, kod nas možeš reći malo je tržište ljudi ne čitaju knjige, to je činjenica. A opet neko čitaju ovdje. To je činjenica, dobro, čita ma, malo ljudi, ali to je činjenica nekakva. Ali onda je odi u Srbiju gdje čitaju pa prodaju tamo šta. U Srbiji čitaju puno više knjiga. Ali nije nas... Srbija veća od Hrvatske toliko? Ali, ne, kod njih jednostavno se više čitaju knjige. Ali zašto? A to sad, već smo imali, zatim sto razgovora o tome, nema. Nema nekakvog racionalnog znači razloga. Znači li to možda, ja imam teoriju, ja imam teoriju da su naprosto... Ja bih rekao da su bliže uh, Rusiji i to bi neko rekao, uh, već utjecima Rusija gdje je najčitanija knjiga, najprodavanija, mi ne znam koliko ljudi čita knjigu, uh -huh. ali kaže to ima neka Eurostatova iz 2017, to sam već sto da pričao. E, u biti studija po kojoj se gleda koje, koliko je knjiga prodavana, ne može znati. U Hrvatska ti je negdje na sredini EU unije po dizanju knjiga u knjižnice, znači mi nismo, u tom segmentu uopće nismo loši, ali mislim da smo zadnji u EU uniji po prodaju knjiga, po kupovini, mi Bugari i Makedonci. Ali, ali gle, ako ti nakladnik stavi cijenu knjige 100 do 150 kuna, nakon što je dobio sve moguće poticaje održati? Ali to se buniš, ja mu ne bi dao da mi to stavi, rekao bi da neće izaš knjiga. Kako će mi staviti pa? Ali stavi ti gle? On ti stavi 150 kuna. Ja točno prije. znam koliko mi je autor platio knjigu i koliko može biti najviše cijena. I nije on kriv, znači, evo sad to on mora reći. Autor ti stavio recimo, prijer 50 kuna, 60 kuna knjigu i onda ti knjižara nabije na 140. Znači on je, evo ja znam sa svojom knjigom, znači knjiga košta 60 kuna. Ne moja ne psihodelice mm -hmm. su jeftiniji, nego... 60 kuna ti kada ideš ovako prodavati knjižarama na veliko, i onda ti oni nabiju 100-300 recimo primjer. Kuš pa nije to izdavač, nije, stvarno izdavač tu kriva ovaj. I onda napadaju mene što je knjiga skupa, pa nisam ja stavio cijenu, kupio od izdavača izravno paš ću platiti 90 kuna. Mislim, ko ti križiš to kupiš? Ja, e, da. Znaš, mi je sad tako reći, jer onda omalovažavam knjižaru gdje ljudi isto mogu kupiti. Pa mogu, ali... A opet ali... sa muškaricama, jer su nabili, znaš ono, Marža je besramna. Marža je besramna, on zarađuju oni, a meni je ipak neka korist da kupe u knjižari. I onda sad ne mogu popiva knjižaru na prvu, ali bi popljuo da me sad daž, da nemam nikakve. Da, ne, da nemam moj izdavač koristi, ja bi to kužiš, rekao bi da ja je to sramota, a sad ono, šta ću kada je izdavač, onda, to, onda knjižara neće kupiti od njega, jer se ne prodaje, znaš. Ide previše to u krug, kužiš. Kužiš. Jednostavno, sustav takav kakav je, Navikli su se knjižare i knjižnice isto da imaju 50% marže i svašta nešta i onda ti kad imaš takav sustav jako ti je teško. Opet oni imaju različite 50% marže jer se knjiga slavo prodaje. Ali to ti je začarani krug, znači začarani krug koji bi se po mom mišljenju nakon par godina, na početku bila prava kataklizma kada bi se ukinuli poticaje, ali nakon par godina bi se to niveliralo. O tako su u Srbiji, u Srbiji su jedno, jedna vlada kad nije imala love, ukinula poticaje i odjednom su niklo i po cijelom gradu džamo pisaca i e, njihovih izdavača jer nisu imali nikakav drugi način da prodaju knjigu nego da piscima plaćaju gostovanje po tog šovima i stavljaju džamo plakate. I onda su jednostavno, ako, ni, kada, kada nemaš socijalizma, prisjeni na kapitalizam. Znaš me e, to ispod časti ovdje? Pa kada su kod nas, opet sad ulazimo u ideologiju, kad su kod nas izdavači, rekao bi, prilično socijalistički nastrojeni. Naš, A pisci? I pisci. I pisi. Ne sad u globalu, ali i pisci. U prosjeku nekako? U prosjeku, definitivno, da. Pa vidi, ja recimo ne bi ideološki nikad, nikad ne, ne, ne reci nikada, to sad isto serem. kad bi izdavač tražio poticaj, ja se ne bi nikad bunio. Znači, ako izdavač nema novaca da mi izda knjigu, ili ako ima novaca pa mu je dobro da dobije pa pare. Što da ne, on je, on je porezni obveznik pa ima pravo. Je, pa u... da, to je sustav i ima pravo. Ja sam ja bi mu rekao da sam ja protiv toga, vi ja što sam ja i rekao jednom pa ja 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 nismo <laughs> su dobili. dobro onda. Je. Da, ne, ja sam rekao da ne, sam protiv toga, on je rekao da je bez obzira će on prijaviti, to je to. Kod s Telediskom je lakše, jer njemu on isto Teledisk... evo, moram pohvaliti Teledisk, jedna od rijeka izdavačka kuća u Hrvatskoj koja se ne prijavljuje na te stvari, pa onda je kompletna njihova izdavaštvo je vezano za kapitalizam, odnosno znači za slobodno tržište, odnosno za prodaju knjiga. I onda ko ne valja, ko jednostavno ne napiše dobru knjigu, knjiga se ne može nažalost izdati kod njih. Jer imaš neće se jako je uredništvo i on kako smatra da knjiga nije dovoljna. Čak nije ni prodaja, imaš naravno od pet knjiga, on uzmi dvije za svoju dušu. Ali mora biti knjiga kvalitetna, zašto bi on uzimao za svoju dušu knjigu koja neće biti prodana, ako nije dovoljno dobra da bi ju prodao, jel? Jasne. da bi joj više uopće prodaju. Znači da bi, bi pohvalio, zato baš njima em što su moja tematika, em što smo slažemo se pogledu toga ovaj. U pogledu tih stvari pa mi onda super u biti s njima surađivati. Što sam ti o reći... E... Da, u biti, da, da zaključimo ovo, dosta je nezahvalno, naš. E, kritizirati sustav jer tih, nije to, nisu to Neki neke druga, drugi sektori, nisu to tantijemi, nije to, ne znam, glazbeni sustav, nije to, gospodarstvo, poljoprivreda gdje ti možeš kroz poticaje, ono, ako znaš kako, gdje možeš dobro izraditi. Ovo su ti tragikomično, to su ti ono, jadi bjeda, znaš, sad, mislim, Žao mi je pisaca jer ono ti... Grebu se za siticu. Grebu se za par tisuća kuna. sramote se ono okolo, ulazi neke kavge, ovi nam nisu dali potice. Ja si mislim, pa dobro brate, taj nađi si posao ono, šta uši, se blamiraš. Kusijadi zato kaže nezahvalno mi je. To sam prije tako puno više kritizirao, sad mi je to malo glupo jer kad se vidu koliki su to, pa to ono, I onda u krajem slučaju imaš pisaca koji su stvarno pomeni dobri. Uh, dobri, onda evo recimo primjer uzet ću najpoznatiji Jergović koji mi je ono... Sarajevski Malbora, još par stvarno dobrih knjiga i onda mu se deset da dobije, ne znam, dvije, dva poticaja godišnje za dva romane, onda ulaziš u multiprodukciju i onda ti, ti romani pate zbog to što ti moraš, onda si prisiljen rokovima, ne možeš ti u godinu dana dva, dva naslovnje napisa pa si pozno, iz, preznojavaš se za ne znam nikakve pare. Kad to, mislim, to su velike pare u jednom iznosu, ali kad to zbrojiš da on živi od toga tijekom godine, Mislim, ne znam, živi od kolumnije, ja, kolumni, ali neki drugi žive cijelu godinu od tih novaca, to ti ono, jadi bjeda mjesto što je... I onda ti uvačiš sve neke rokove, pa onda ti uništavaš, znači, pisa su ipak umjetnici, ti sebi ono, radiš pressing. Mislim, ono, cijeli sustav je katastrofa. E, sustav je katastrofa jer tera pisa da rade ono što ne žele, tera, e, onda sa njima ne da raditi promocije, jer ono, ako mi neko ne plati promociju, zašto bi ja sad potegnuo tamo, jer nemam, ti nemaš motivaciju, recimo, meni promocija, ja odem prodajem knjigu, ja imam o te knjige skoro sve. Kad sam sebi izdajem, meni sve pare idu, pa ono, super mi je, kako ne, da se motivacija. Ono pet knjiga, pet knjiga, a pet knjiga, 500 kuna, nije, znači, ono, nije, baš ni iz džepa, ni u džepu, nego 500 kuna se isplati negdje potegnuti. Jasno. E, makar neko manje selo, dođe ti ljudi, tu ti dođe manji broj ljudi, ali to su ti fanovi naši, hoće će pročitati tu knjigu. Imaš li fanova ono po okolo? Pa da, recimo psihodelici ono, znači ti dođeš ljudi, ti ili vole gledati podcast, ili vole psihodelike, znači to ti je ono super priča s tima i ti sad kad e, nemaš motivaciju jer taj autor ne dobiva ništa od te knjige e, kad ode prodava to, naš izdavač ga tera da bar nešto napravi i onda ti on ide preko, ono, preko kurca, kako se kaže, ne da mu se i onda ti, on, ti to ni promocija ne bude dobra, ni tom napravi puno promocija, znaš, jednostavno ono, žalostna cijela priča, ali sad kako, kako riješ problem ne znam. Ovo. Vjerovatno, vjerovatno ovi u Ministarstvu kulture znaju bolje od mene, samo što ga ne žele riješiti. Ja mislim da ne znam, mislim da je to jedan, kako se to kaže na engleskom, slippery slope, ono, kad sklizneš niz nešto i naprosto ne ide nazad. Ono, da, da, su oni svi toliko duboko u tom svom načinu razmišljanja, ono, znaš, idemo mi to sve poticat, malo ćemo ove, malo ove, od, para na kraju država ima, znaš, ono, to... Ali to vidi, sad, najbolji test bahatosti, odnosno kvalitete pisaca, a prije svega bahatosti je to zašto, moje mišljenje je zašto ako su toliko sigurni pojedinci da im, su im djela odlična a nisu priznata, zašto ne odluče prevesti e, djelo na engleski jezik pa da se okušaju. Znači ja sam uvjeren da na engleskom jeziku ako ti je Remek je dijelo, da ćeš ga prodat brat, brat bratu tisuća primjeraka Oš sigurno. Viste. Ali oni misle, ako se moje dijelo prodaje u velikom broju primjeraka, onda znaš da je to popularno djelo onda je to za široke mase, onda A to, to ti, nema ne, da. ne, to ti lažu, to ti izlika. Ja nisam, seru, Ja nisam mislim, nikad sam... čuo niti jednoga koji je prodao puno dijela, da je rekao I da se da, žalio. Da, se žalio, znači to su priče za one koji prodaju malo dijela, znači. Onda on veliki pisac kojeg niko ne razumije. Da, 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 to ti kod ko, Gledao sam kod dva, kod dva kolega za naš podcast, kao ne bi ja htio mainstream sponzore. Ne, ne, nećemo, nećemo se lagati ovaj. Znaš, ti ono, alternativan si sve dok ne postojiš. Pa ni alternativac, rijetko koji, mislim, naravno da imaš ovih, to po, po, poglavi to glazbi. Alternativaca koji su namjerno postavili mainstream, ali dosta alternativaca postaje mainstream zbog kvalitete, jednostavno postaje njihova glazba naširoko popularna, pa neću to izbjegavati. Ovaj, Šta da radiš? Ko je ti kriva što ljudi vole tvoje stvari? Ono, pa da, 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 mislim, nećeš izbjegavati e, popularnost. Ono. ista stvari sa podcastima? Ono? Ti, si, ti si podcaster broj jedan u Hrvatskoj, jel' tako? Ti si kao Joe Rogan hrvatski podcast scenarij. Pa ne znam, ja bih rekao da smo Petrak Kija ovaj, tu nekako u tome... Da smo, mislim, najviše... Od početka, Pa, podcast je broj jedan, neću sad po kvaliteti, to je ono subjektivna ovaj subjektivna priča, ali po broju podcasta... A po broju view, ajmo reći da pojednostavimo po maksimalno. Čak i broj view, znači, nego broj podcasta, jednostavno mislim da smo napravili dosta dosta podcasta, pa onda kad gledaš, broj, svaki ima po ne znam 300-400 komada, što je 300 komada recimo negdje, 250 do rejma imaju neke ranije, pa onda... Da, Kuz, da, da. Po, po, sam, po samo brojci, mislim da se to treba gledati. On, A zašto brojka... su podcasti postali tako popularni i zanimljivi u vrlo kratkom vremenskom razdoblju, ajmo reći? Pa trend, ono, svjetski trend. Rekao bi da vani, mislim da dobro, da vani je sam podcast je puno šira priča jer ono sad imaš uh, Playable on demand broadcast, to je u pravom smislu riječi. To najčešće uh, na početku audio, pa onda kasnije video. Dakle, nekakav video koji možeš pustiti kada god poželiš u vremenima kad to još nije bilo ono... Kad, je, kad staviš da je playable on demand, to ti je ono velika stvar. Sjećam se ono kad je HBO kod nas to, pa to je bilo ono, Čudesno, jel? E, I onda poslije naravno da ti sad to, to, kažem za vremena, kada je postao popularan u Americi, tada je to bilo stvarno ground no, groundbreaking, kako se kaže. Dok od nas jednostavno smo slijedili svjetske trendove i bilo je pitanje samo kad će eksplodirati. Ali, da... ali u zadnjih, šta znam, godinu, godinu i pol pojavila se hrpa nekih podkasta, ovaj, koje bi ti izdvojio da valjaju? Mislim, znaš šta, e, podcast, znaš, scena, scena je živnula, ali ima Boga mi tu svega. O, o, pa da, ja ti stvari šta, treša, To je ti ko da, sad recimo, pri, pitanja ja ti radim na uh, Z1, sad trenutno pa mi pitaš je, koja, je, koja je ti te televizijska emisija koja bi stakla. Ne ima na vezi? Z1, nego na svim televizijama, onda ja ću ja reći, čuj pa ja ti baš ne gledam ovaj televiziju, ja, ja ti su za podcaste, gledam, znaš šta vidi, ja, ti, ja mogu reći što ja gledam, evo, znam pogledat, ne, pogledam sa tebe, sa Mišakom i sa Stipićem, e, pogledam, e, dobro ti su sad, ajmo reći, novi. Pola godine, otprilike, Pa da. Me, da. novi. E, tribinu ti gledam ono svaku, pa onda s njima sam i dobar, pa onda mislim sad opet e, kažem mogu pričati samo one koje gledam, gledam magelast, Galeba, njega znam pogledat, e, Balkan Info znam pogledat, ali dobro oni nisu ni toliko ni podcast, oni su više ono intervju. To su teorije ureti do koske. Evo. Da, <laughs> ja, ima ima super, ovaj, znam stvarno ovaj, odlično, e, ovdje čekaj što ja, zna, ja još... znam pogledat, Kanov ovaj, Real Talk, zna, ka, tako zove. Sad da Njega znam pogledat sad u zadnje vrijeme, zato što, je imao neke goste koje mi nismo imali, čekaj sad, ba, baš radim, u biti znam ti pogledat podcaste Kad dovedu neke goste koje nisam imao, ono što znači gledat uh, goste koje sam ima, već imao Jasno, jer ljudi onda je slične stvari pričaju kakvi su pričali kod tebe ono više da, vajen, da, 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 onda nema baš nekakvog ni smisla, jel, pa gledam uh, po, uh, Splitski podcast Kako ne, surove strasti znam poslušat Pogotovo kad neke goste, kad bih ja htio nekog gosta dovesti, onda poslušam njih kad je već bio kod njih nekakav biznis moment. Sad kaže, sad se ne mogu ni sjetiti kako sve, ima više. Pa fakat podcast njihov naravno. Da, da, da. Njih pogledam ono, dosta često zapravo. Ima neki podcast, ali kažem, to ima toga sadržaja. Kad gledam i Netflix i Amazon i ne znam HBO i nešto, da to sad sve gledaš, gledam zapravo neke goste koji nisu bili kod mene više manje ili neke koje su mi zanimljivi u komišak, recimo on je ono uvijek uvijek interesantan, gdje god da se pojavi Apsolutno ovaj. se slažemo. A zašto su... E, jesu li podcasti subverzivni danas? Znači, jesu li podcasti neka vrsta ugroze za mainstream medije kao forma jer u biti nema korporativnog vlasnika i sad ti kao autor možeš vrlo jeftino relativno producirati sadržaj i možeš, nema nikoga da ti kontrolira šta govoriš osim same platforme i njenih pravila protiv govora, mrženja i šta ja znam. Je li to neka vrsta medijske subkulture danas? Pa definitivno. Mislim da je to, ja bih čak rekao peta medijska forma. Imaš novine, radio, portali, televizija i sad podcast bi bio nekako ono, jednostavno koji je omogućava, u biti ne, nešto, kako bi to rekao, kao što je hip hop kultura bila u glazbi. Znači da je jednostavno omogućila, mislim sad to mo može se neko vrijediti, ali svakom da radi sadržaj. Svakom da bude kreator kontenta i svakom da se okuša na slobodnom tržištu. Mislim, pa ko, ko može reći nekom reperu da ne, nema pravo repat Svako može repati, svako može naučiti repa, to je zanatski. Možda bi sranje, možda može biti sranje, i zanatski ako nauči dakle, praksa da dvije godine repa svaki dan po 3-4 sata, on će zanatski biti ok, možda mu rime budu Šrot možda bude loša produkcija, ali će to biti nekako zanatski ok. Mislim, tako i za podcaste, s tim da kažem, podcasti su dali jedan dodatni moment kako je ovdje bilo ono, bacanje versova, nekakva umjetnost, ovdje umjetnost vođenja razgovora, što mislim da je u biti opet se ono, kako to, je, mislim da je u jednog, uh, sa se ovog u koji je to knjizi, Platon to je to vrlo dobro rekao, on je rekao da je ono, ajmo reći, sve te uh, političke priče su već, sam se vrte ciklično, tako ista stvar sa oratorske stvarima, jel? Da ti u biti ovo je sve ono što smo vidjeli nekož davno na, u grčkim, u grčkim polisima samo se ovaj, samo se rotira mislim da umjetnost debate evo drago mi je što su ovi sad izbori pokazali da je umjetnost debate isto dosta bitna stvar jer kod nas su godinama pa i desetljećima zanemarivali tu debatu sad su te debate sučeljavanja mislim da su ovo više bila sučeljavanja ja bih više volio da su prave debate da se postavljaju da su na sveučilištima su sučeljavanja i da se ta umjetnost isto, isto propagira evo. naravno monolozi svi isto youtuberski biznis, ovaj, monozi, <laughs> odnosno oratori. Pa kažem, u biti sve što smo vidjeli nekož davno uh, u Grčkoj i u Rimu, vidimo i danas, dakle, ovi razgovori nisu ništa drugo nego nekakvi uh, razgovori sa tadašnjim uh, E, e, veliko velikodostojnicima na, ne znam, pred e, auditorijem i kako se to već. I su mi sad nagori na nekakvu. Ovaj. Da. da. <laughs> pa to, ali to je to, mislim, šta? To je to samo što se sada ovaj, jednostavno se vratilo u modu. Mene je iznenadilo više moment kad se to vratilo u modu. To, ako se, mislim, dobro sjećaš, prije četiri, pet godina je bila on nekakva priča da ti ne može proći video duže dvije, tri minute jer nove generacije imaju attention, spam, ovaj kužiš da jednostavno, i onda su podcasti doslovno šilom, šilom probili tu priču, jel? Nama su se svi govorili, kad smo krenuli, iako se mi smo već, već su bili trendovi u svijetu takvi kakvi jesu, ja sam krenuo sa svojim onim audio podcastom prvo, prvo i 15. Znači da su već tad, ja sam već vidio da su, mislim, znaš šta, ono, nije to sad, kad me pitaju, ja sam slijedili trendove, kao, a vidio si Jo Rogana, pa sad, vidjela žaba, konjaka naše te šeme, ali zapravo uopće nije to, nego sam od uvijek mislio da, da bi bilo super da s nekim pričam 2-3 sati pijem. I da neko da, sluša to, pa da, da, da gleda, to se baš. Znači... Pa ne mora niko ni gledat, već je dobar moment. Da ali gledat će to. neko, znaš šta, na kraju ipak okay, ja se slažem da većina ljudi ima attention span, i manje od tri minute, ali u toj masi ljudi će se opet naći, jedan posto njih, koji će reći ok, ova dva frajera nešto pričaju dva sata. Možda bi bilo bolje poslušati njih, nego šta ja znam, gledat neku glupariju petu seriju ova, isti put. Ne pa da, da još, još jedan moment koji me isto iznenadio u Hrvatskoj, to nisam očekivao stvarno, da će biti tako kod ko nas popularno Ne znam zašto, sad, gledao uh, sam jednog Rogana tamo još 2016-17, baš se dobro sjećam, gdje on pričao E, odakle, čemu duguje toki, da ću reći da je on najveći tada uspjeh, tada u tom trenutku imao uspjeh na iTunesu prodajom ovaj audio, mislim u biti slušanjem audio sadržaja, te kasnije on doživio sve što je doživio, u tom trenutku u govorim vremenskom kontekstu 2016. I onda mm -hmm. on rekao da je jedin razlog tomu to što u Americi, Kanadi, Australiji ljudi jako puno vremena zbog traffic džema imaju do posla. I mm -hmm. onda samim time ta dva sata tamo kad razvozi djecu u vrtići idu na posao i nazad, imaju ta dva, to su dva plus dva sada, četiri sata dnevno, oni nemaju što raditi, nego stoje u gužvi, trube i slušaju podcast. I mene je iznenadilo, u Hrvatskoj gdje jako rijetko čuje, mi je, još, pazi, mi nemamo audio, znači mogli smo staviti audio, nismo ga stavili, a tada je to bilo, sad bi se to isplatilo staviti, sad lako je nekom koji otvore podcast 2020 reći, ja imam audio kada to ima smisla. U vremenu kad smo mi otvarali nije baš imao nekakav smisla, u surove strasti to radila i da bi zadovoljila tu formu. I da, i kod nas nije toka, nema niti jedan grad na Balkanu gdje tebi treba, ma ni sad treba da dopolasnu baš sam htio reći, postoje statistike. YouTube na koje mi ovo imitiramo ima sve moguće statistike. I kada pogledaš graf kada ljudi najviše gledaju, iznenadili bi se, gledaju između 11 i 12 na večer. To nije vrijeme kad su ljudi u prometu, možda zbog toga što je ovo na YouTube-u, a nije, šta ja znam, na nekoj drugoj platformi koja se može slušati u autu. Može se i ovo slušati u autu, naravno da da, ali u pravilu se gleda sjedeći negdje, znaš ono. E pa to, i nevjerojatno mi je to. Ja ne bi, mislim, ne bi se kladio tada da će Nekakav najveći efekt cijelog podcasta ima imati to sjedinje kod kuće. Dobro, mi smo znali da, ajmo reći, znali smo otprilike što hrvatski gledatelj prosječan traži. Onda smo napravili dobre kulise da izgleda lijepa produkcija, da izgleda od prvog broja. Znači, baš smo htjeli da prvi broj izgleda onako neobično, da izgleda neka kombinacija između, ok, snimili smo fali podcast u Hrvatskoj, ali snimili smo i fali late night show, recimo u Hrvatskoj. Onda smo htjeli napred nekakvu neprirodnu, a u biti poslije prirodnu kombinaciju toga, toga dvo, te dvije stvari. Onda, mislim sad kad ono, glupo, kad te pita kao koji su ti uzori, pa nisam, kad su tek krenuli s podcastom, onda me neko pita koji su ti uzori, ja nemam pojma, ali sad kad sam malo razmišljao o tome, u biti mogu reći na kom sam odrastao, onda sigurno je to, to imalo nekog utjecaja na moj ovaj, način vođenja. Naravno, Hunter S. Thompson, definitivno. Uh, Howard Stern definitivno, Jerry Springer definitivno, Jerry Springera sam gledao ono, stotina epizoda kod dijete svaki svaku Jerry Springera i Howarda Sterna sam obožavao, ono, obožavao sam preko nekih tih prastarih portala, sam znao gledati njegove te vide koji su bili ono štekali i sve nešto, ali sam, baš sam ga volio i čito sam dosta o njemu. Znači onda ajmo reći da kad njih durojicu zbrojiš uh, ima nekakve ovaj, ima nekakvog smisla, kao kada ka ono, spomeneš neke svjetske misterije, pa kasnije ćemo možda o tome, mm -hmm. ali uh, Isto kad, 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 kad me netko pitao ko ti je bio uzor da počneš raditi u Misterije, nisam uopće znao na početku koga, onda kad gledaš Gledao sam Dossier uh, gledao sam čitao sam Martin Misterija, čitao sam Arthur C. Clarke, znaš, i onda kad ti kad to zbrojiš, vjerovatno je to imalo nekakvog utjecaja utjeca kasnije, a na moj smisla za humor, vjerovatno je imao Tim Peaks koji sam gledao kod djeta non stopa, ona. Ovaj, nije baš dječji program, ali ajmo ja reći da sam to kod dijete gledao sto puta, pa onda vjerovatno i to je nekakav utjecaj, to kad se zbrojiš dobiješ otprilike podcast inkubator, bar moj ovaj, moj džir. Mislim, znaš šta, čini mi se da jednostavno u Hrvatskoj moraš napraviti nekakav miš meš. Ne, sad može proći pravi podcast, ona, legit pravi podcast, ali mislim da prije svega mora biti nekakav miš meš. Mislim, pa i ovo realno je, tvoje je kombinacija između podcasta i talk showa. Je. E, dobro, ovisi, znaš, ne, od nekakvoj orijentaciji kako se čovjek želi pozicionirati. Znaš, na koju publiku želiš otprilike. Ovaj. Mi u Hrvatskoj nemamo dovoljno veliku publiku zbog jezičnih e, ograničenja da bi ti mogao sada ući u neku vrlo specifičnu nišu i imati sad publiku koja bi bila činila taj podcasta ili tok show održivim, znaš, ono, ovaj. Tako da, ja se slažem s ovim i da, ono, moraš isto ići i široko, a opet e, imat ima specifičan i smisao za humor i nekakve, ono, dosjetke i doskočice i osobnost na kraju, znaš, ono... Ovaj. Pa da, znaš šta vidi, moraš uh, regiju uzeti u to, to ti ne htio, znači moraš to... Mislim, ba, baš to neki bila nekakva zebancija, ono, rekao sam da u biti top, bio je top 50 na ovome, kako zove to, ovaj, treningu na youtube -u. I na youtube imaš praktički 47 srpskih sadržaja i tri su podcastni inkubator bili. Pa onda kažem, ono, baš je zazancija bila da je podcastni inkubator jedini proizvod koji gledaju u Srbiji, a ne Hrvatski. A ovo su ostale e, srpski proizvodi koji gledaju u Hrvatskoj, jel? Mislim, sad to kažem, je onako komično i... Može biti, ne mora biti istina, ali čini mi se da, zapravo, nažalost mi nismo ti content kreatori, kako se to već naziva, nego su Srbi u tome apsolutni majstori za YouTube u regiji. Kaže, koji su razlozi tome, to što u Srbiji ljudi ne kupuju, jer sad vjerojatno nema novaca, možda im je skupo, Netflix, Amazon, HBO i sve sve nisam kupovao, Gaju, ne znam, Magellan TV, imao sam tih sto preplata, u Srbiji većinom Nemaju niti jednu od tih pretplata, i onda mi je YouTube najbolji sadržaj jer je besplatan. Kupra. I onda jednostavno su se posvetili tome, a i ono, balkanski. Moment, pare preko noći, to naš otvorili svi, svi susjednji, su ono, ja. otvorili bregđenicu u, u ulici da mi ja i taj, naš. <laughs> Neke, šta ima veze, e, onda mislim. Pa ne, nema, nema veze. Ne, nema. Neko će uspjeti, neko će propast, pa sretno mu bilo ono, mislim. Neko će uspjeti, neko će propast, bitno je da samo da nema, biti, svako će uspjeti ko bude dovoljno radio i to je, evo. To mi pitao kao koji je recept, pa recept je radiš dvije godine, je besplatno i trudiš se i... Ko ima strpljenja dvije godine radi besplatno? Ima... Pa vidi, ali dobro, u Americi ti podcast je isključivo side job. Znači, podcast je za nekako najčešće kako se u početku razvijao, za nekako top voditelja, ja recimo Joe Rogan, primjer, top voditelj koji se sa nekim drugim stvarima profilirao, etablirao, napravi se kod u šupi i radi sebe za gušt. I onda to jednostavno, to mu, nije, ne, to mu je tercijalni izvor prihoda, a Rogan to uopće nije bio izvor prihoda, on je to ni o sebi za dušu. I onda ti u biti kad ti radiš, imaš svoj posao i radiš ovo o sebi za dušu, ti nemaš nikakav financijski presing. Naravno, kod nas je malo problematično, jer e, ti posao većinom ne donosi, jedan posao ti ne donosi dovoljno količinu novaca, i onda ti ovo oduzima još dodatno vrijeme koje možeš na drugi posao. Pa a, radiš to, ništa, a radiš za ništa. Radiš za ništa, da, da. Ali opet, taj moment gušta za sam podcast je, um, pa mi smo radili ono iz gušta. On. Apsolutno. bolje, kažem ti. Na, pit, pričaš s nekim poznatim, nepoznatim, to je manji problem. Manje bitno nego bitno je da a, ima šta za reći. Ono. To ostano. je ključno, da, da, da osoba bude zanimljiva, da ima šta za reći i da koliko toliko zna to reći. Ko ti je bio najzanimljiviji gost u podcastu? A to ti ono, nije, kažem, nije, nije ti to kol, kao, kao to ti je k'o da pitaš koje mi dijete najdraže, nisu mi, mi, mi definitivno nisu djeca, Neki, dobro Absolut. neke su djeca, ali ne moja Ko ovaj. <laughs> Koje na, je najveće dijete ovaj, u podcastu bilo? Da, e, to je već, to je već pitanje za koje se da. Pa ne znam, znaš što meni su najdraži, ajde, mogu reći najdraži, meni su Pinterest, da uspara ona uvijek. Top ovaj. Koji to luđaci. Top, je, top zabave, top ono. zabave. Ovaj, top. Evo, mogu te pita, vjeruju li oni stvarno u to što oni pričaju? Pa definitivno da, definitivno da, s tim da se oni zajebavaju, znaš, pa onda ti to... Okej, okay, ja razumijem trolanje, ja, ja kužim kad su ljudi trolovi i baš i briga ono... I oni su odlični ovako, odlični su ljudi, onako ljudi su ti odlični, to nema. E, onako, ne, jedni od najzahvalnijih gostiju generalno, ali imaš tako, pa mislim imaš dosta, neki gosti trola više, neki manji, ali mislim da su oni ono vjeruju u to što pričaju, definitivno. A sad kažem, se mogu, u, uvijek se mogu izvući ovaj, ovaj... Da idej. trolovi, ono ovaj da je čitao Bibliju, a ovaj da je stand-up komičar, da je to bio gimmick ili kako se to već naziva. Jel? Da je to bio desetogodišnji ovaj, test, ovo ovaj ispitivanje odnosa publike i izvođača. Jel? Pa da, <laughs> svaki stand komičar ima tako neke, neku drugu osobnost, pa onda nije problem. Jel? Ima, znaš što ima, ima dosta dobri gostiju. Sad najdraži, kažem, teško mi je to kada mi ja pričam s njima svima, ako sad stovam, s bilo kim drugim, znači nema sad nekakvog, da ja sad, sad favoriziram. Jasno. Da favoriziram nekoga, nego jednostavno u zadnje vrijeme do duše puštam, ne, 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 prije, na ja početku bi se malo više onako prepirao, ja sam mi se to više ne dao. i s godinama mi se ne da više. Ja, Raspravati jer ono ne, nema, smisla. Ako sam nekog zvao, gledat će ga njega publika i šta će sa s njim ispraviti krivi. Dobro, ali cilj je i kad nekoga zoveš da izvučeš najbolje iz njega šta on ima za reći, a ne da ti njega uvjeravaš u nekakvu. Ma da, da, da. Ne bi ga ni uvjeravao, nek bi ga trolao. Znaš, trolao bi ga i onda bi tu ono, neki su iz zebanci više, neki manje i svašta nešta. Imaš, u biti, na, ono, lakano bi trolat friendove ili ljude s kojima sam dobar, znaš, kad nekog ne znaš, onda ti to malo ne znaš reakciju A Sad ću daš njegov... prajca tamo za je u vrijeme, ne da ono. još on nije za jebavacija ono Kako koga jebi ga. Sad, te, teško je to reći koji ti je najbolji gost, jer ono imaš ih masu. Već se dosta prodefiliralo pa mi onda to, znaš, jako Jasno. Nije ni nezahvalno, nego mi je teško to sad. Jasno. U svakom razdoblju neko drugi, mislim da. Možeš duspari ovome donijeti globus jedan ovaj pokloniti za... Da, ovaj, to, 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 je, to, je, već prošlo, ovaj, to, je već, to se već desilo. A je li? <laughs> da. Ova, a daj mi reci šta misliš... Uh, mi možemo u principu pričati šta hoćemo na ovim našim podcastima trenutno, ali hoće li tako biti u budući? Aha, misliš to? Pa mislim da, mislim da hoće. Znaš šta ti je problem ti je ubiti, gdje sam, uh, gdje sam u biti sam zapazio problem je to kada je određeni vremenski kontekst, sad recimo primjer sad ti možeš pričati o, e, o karanteni, šta god hoćeš, ali kad je karantena bila, onda to nije bilo. Tada mogli pričati što hoćeš. Tada počinu. nisi mogli pričati što hoćeš i to, mislim da je problem isključio vremenskog konteksta, gdje, ti oni, gdje će ti oni uvijek tako zabranjivati određene, određene priče. Jel? Šta se sad nisim? To ti, ali to nije sad, e, ljudi, znaš, gledaju kao YouTube to radi, pa evo, rat u Vijetnamu. Pa nije to, to je tamo na ulici nisam to, znači na ulici bi imao problema s time, a javno oponiranje, rat u Vjetnamu, Muhammed Ali ono, završen buksi, znači da to je uvijek bilo tako i u državama koje su iznimno liberalne i iznimno dopuštaju pravo govora, uvijek su imali taj totalitarni moment kada propagiraju nešto i neki imaju materijalnu korist, znači da jednostavno a nije, nije to sad je. samo problem YouTube-a ili bilo koje druge društvo mreže to uvijek tako bilo. Glumimo stari... slobodu, ali sloboda ti vidi, sloboda nikad, nije, nikad nema u potpunom smislu riječi, nikad je neće biti. Jer uvijek sloboda može napraviti štetu nekome, jel? Ali stvar tehnike danas, znači ono što je prije bilo puno kompliciranije kontrolirati nekakav, ajmo reći, znači ono, niko nije mogu kontrolirati šta je, i ti pričamo negdje, ovaj, ali sada su metode, odnosno tehnika koja je na raspolaganju puno bolja, za te nekakve totalitarne ciljeve. Pa definitivno je, ali vidi, smisao njihov je društvenih mreža da ti naprave nadzor, ono, na, na na, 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 nadzor na ljudima. Nadzor na ljudima sigurno smisao nekakav, zato što je pokrenuto. mislim. Pokrenuta su zbog zarade, ali mislim da je ovo nekako bila agenda ispod toga. Znači sad, druga priča što mi danas ne smijemo smijem pričati o teorijama zavjere, imamo se luđak i to, ali nema tu teorije, Pa NSA je bila teorija zavjere, mislim, dok se nije potvrdilo da je NSA špionira masovno. E, Huawei radi isto što radi Google, mislim, samo što je nije američki nego je kineski I, itd. itd. Znači, da možemo u tu ulaziti maksimalno ovaj, u dubioze, ali ono, znaš, uvijek ti je pitanje samo ovaj, kuta gledanja, jel? Jer nekom je dozvoljeno što nekom drugom nije i slično. A ono, zavjera, sama po sebi je dogovor dvoje više ljudi za zatvorene vrata koji imaju društveni nekakav širi društveni aspekt. Pa onda bilo što što se radi je zavjera ili je budalaština ili je slučajnost. Znači, teško da, mislim da je, po meni je iz naše perspektive naivno, naivno razmišljati da neko se nije za nešto što se događa javno dogovorio prije toga. Znači zašto bi se nešto događalo ako ne postoji nekakav smišljen dogovor. Naravno nekad se do to, je, nekad to i se i dogodi, ali bi rekao da to nije onaj, da, to nije, da je učestalije da za nešto ima unaprijed predviđeni plan nego da ga nema. Ako je riječ o nekim velikim promjenama, ajmo reći. Velikim, bilo čemu, pa mislim, kažem, bilo čemu doslovno, Ali kako, dan. evo, evo, pitanje, znači, za pitanje za te teoretičare zavjera. Kako e, provoditi neku zavjeru ogromnih razmjera, ako si ti, znači vas pet sjedi u sobi, kaže da mi sada napraviti nekakvu o, o, veliku, koje ćemo mi to poluge povući da ta zavjera bude uspješna da niko ne zna? Pa može i znati, nije više sad, je, sad su vremena da se mora... Evo reći, red zavjera podcast inkubatora, kao kako se tako napravili rezultat. Pa vrlo je kao ako ste, ako ti, ne znam, što kao pijanac, piješ tu i zajebavaš se s gostima, kako se napravili rezultat. Pa vrlo jednostavno, sve smo to, za, ne, iza svega, ali ajmo reći, za dosta tih gostiju i dosta dogovora, dosta toga stvari stoji dogovor iz zatvorenih vrata. Normalno da smo mi planiraš ono, sljedeći mjesec bi bilo dobro to, to i to. I onda jedan kaže da, drugi kaže ne. I onda dovedeš gosta, ne znam, recimo plan je sljedeći šest mjeseci dovesti po jednog gosta iz Srbije. Zato što smatraš da bi to, em što su super zanimljivi, budu tržište, pa onda sami tim imaš super zanimljivi gostiju koji zbog ovog ili onog razloga nisu bili pozivani kod njih njihovih podcasta, medija, a on s druge strane jednostavno širiš publiku ka drugoj zemlji kužiš. tamo šta pola publike pa... Da, je to jednostavno, mislim imamo sad pola publike od tamo zato što smo to radili. Znači, iluzorno bi bilo očekivati da bi imali pola publike iz Srbije četrdeset 40% trenutno, koji gledaju isključivo hrvatski gost, jer srpski praktički ne bio neka stošić u biti, ali zbog objektivnih okolnosti vezanih za koronu i granicu, i testiranja nam je otežano dovoljno vlasti iz Srbije, Bosne i drugih zemalja i onda ali smo zadržali broj glatelja iz Srbije. Ali smo taj broj glatelja dobili tako što smo iza zatvorenih vrata dogovarali znači, nekakav plan. plan mislim, se za zadovoljno se zatvorenih vrata mogu se biti otvorena. Ali u jednostavno postoji nekakav smišljeni plan iza svega toga. Mislim sad ono, bilo što može biti zavjera, a može biti teorija zavjere, ali sve zapravo zavjere, ali sve dogovori za zatvorenih vrata koji imaju društveni utjecaj ako imaš nekakav ti posao društveno vezano uz društvo. Znači, bilo bi suludo da stranka, ne znam, javno priča o tom što će napraviti u budućnosti. To je već zavjera. Pazi, to je znači već zavjera kad dva čovjeka sjednu u nekoj stranci i dogovaraju kako će svoj vlast. Pa da, mislim, a šta bi trebali, ne znam, Stihijski. Tomišak, ja. To mišak, teoretičari i događanja. Znači da, mislim, ne razumijem šta. Znači, jedna opcija je da, da je bio dogovor, a druga opcija je da su se slučajno izdogađali događaj koji su, to ti ono, to, to mi je taj nekako, to mi toliko naivno, ko kad ono, e, dobit ću na lotu, a stari ti ne igraš loto. Kožiš, <laughs> to mi ide, to mi taj moment, a e, pošto ljudi najčešće kod nas, mislim da su, e, države u kojima su teorije zavjere najpopularnije su države u kojima postoji najmanje planova i detaljnih razreda da bi se nešto stvarilo. Ovaj. <laughs> I da postoji jedan uzrasto veza. Dakle, kad, nešto, kad stihijski očekuješ da se ne, dogodi čudo u životu, a ne pokušavaš ništa da promijeniš, onda ćeš automatski vjerovati u teorije zavjere puno više. Odnosno, u teorije nećeš vjerovati u samu zavjeru, nego ćeš misliti da je to teorija. A ako ti znaš pa da je zavjera samim time, vajci, stari moj, ti ima neka, neka ne ti nego generalno kažem, Jasno. imao nekakav neki plan da bi nešto stvario, jel A zašto e, postoji e, taj ajmo reći, skepsa prema ideji da se, neko, da se, da se neki ljudi negdje urotili da ostvare neke svoje ciljeve. Znači, uvijek kada ljudi žele ostvariti neke svoje ciljeve, se nađu, dogovaraju nešto itd. i sada. Zbog čega drugi ljudi ne vjeruju da je to tako? Od preuzimanja vlasti, od nekakvih doktrina šoka šta ja znam, čega smo se sve mogli naslušati. Znači, je li možda to zbog toga što režim pušta neke stvari da bi diskreditirao te teorije? Pa mislim da je to, opet, u tu ulazimo u moment istrađivačkog novinarstva. Znači da, države u kojima nema istraživačkog novinarstva kao što je Hrvatska, imamo tri i pol istraživačka, doslovno, tri pol istraživačka, tri pol <laughs> istraživačka novinara. E, onda, ajmo reći, država gdje postoji istraživačka, evo, primjer Watergate, mm -hmm. e, ono, te, najluđe teorije zavjere, e, ubojstvo Kennedy i imamo sad tih masu stvari, ali Watergate, najluđe teorije zavjere dok istraživački novinari nisu odlučili istražiti teoriju zavjere koja je dugo vremena i tad bila, bila teorija Zavjera dok nije postala zavjera i dok nije bila razotkrivena itada NSA Epstein. David Icke je u 98 pisao Epstinu. Iza 98. da? Čovim, čovim. Znači, godinama je pisao ono eksplicitno imena, prezimena, sve. Znači, to su bile po 30 stranica knjige, samo u Epstinu i čega nije tužio, Već mi je to bilo jako sumnjivo. Znači, o, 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 Jimmy Sevilu onome. Znači, to mu je kolega s BBC-a ovaj govori da ima pedofilski, ono, pedofilski lanac, bla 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 bla, nikoga tuže nije, ovaj umre i svi ispliva na površinu. Zašto znači, znači, je... Znači, da jednostavno, a po meni je David Ajk, istraživački novinar koji može biti, ne mora biti u pravu, ali njegova metodologija rada je najbliža istraživačkom novinarstvu. To je drugo što, ko, što da ne a, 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 ono, a, akviziraju da on radi za nekakav portal, nekakve novine istra, kod istraživački novinar da on to radi. Ja garantiram da bi on bio jedan od najuspješnijih izraživačkih Zašto don, to nikoga ne, ne akvizira, nego mu je čak što više zabranjeno, odnosno on je praktički blokiran, izoliran ovaj, sa svim mrežama moguće koliko ja vidim. Pa aj, mislim da nije samo on problem, nego to ti je, evo, David Ike, evo, da, se, ono, da ti odgovorim na ovo malo pitanje, zašto ljudi nisu sloni vjerovanju. Apsolutno jesu, ali nekakve, je, evo recimo primjer, nema šanse da e, su demokrati sa bubom bez da Biden utjecao na medije. Mediji su igrom slučaja protiv Trumpa jer im Trump smeta. Ali e, Pavić, dok još nije bila fotografija Pavića sa Sanadera na malo vitra, svi su vjerovali da Pavić sa znači, iako je to bila ultimativna teorija zavjere, ti nemaš fotografiju dok nije izašla, svi sa i Pavić rade ruku pod ruku. Znači, to će ti baba na placu pričati pričati. Evo recimo primjer bio sam u Rusiji ono, dva tjedna pa relativno možeš u, ući u raspravu sa Rusima. Rusi ti, e, baba na placu ti kod njih ne zna e, puno o domaćoj politici, zna svi Putin putini voliš ga da ne voliš, znači to ti ono 70% voli, 30% ne, nebitno. Ali zato za geopolitiku baba je ono ekspert, znači joj vi Hrvati e, ukinuli se na vize, mi smo vam turisti, znači ono ispričati priču o vizama, baba ja kupujem kupujem šparoge na, u, u, tipa u Jekaterinburgu na tržnici i baba mi priča ono, o ukidanju viza u Hrvatskoj. Kuć, znači da sve što ti je nekako blisko vezano uz tebe, što se gura i kroz medije, ti si sklon vjerovati da tu postoji nekakva teorija zavjere, bla, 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 bla. Ali zato za nekakve šire globalne aspekte nisi sklon vjerovati da su to zavjere i jednostavno ti ide cijela ta priča Cijela ta priča u tom smjeru, znači, da, sa, i sad, kažem, problem toga je što je istraživačko novinarstvo spalo na grane, na koje je koje je spalo u Americi nije, zato u Americi otkrijemo da NSA radi nadzor nad cijelim svijetom i da je Epstein zapravo stvarno vođa tog e, pedofilskog lanca, iako bi ja rekao da nije vođa, ali dobro, ajmo reći da tamo još koliko god pljuvali ljudi po američkim medijima, tamo istraživačko novinarstvo kako tako funkcionira, kako tako Uh, u medijima koji su apsolutno kontrolirane korporacija, jednostavno poslije tradicije istraživačkog novinarstva, uvijek ćeš naći dvije budala novinara koji će raditi kontra vlasnika, koji će vlasniku pokušavati prljave već izbaciti van. To u ovim državama teško da ćeš, do... teško da ćeš dobiti, pa onda samim time su i teorije zavire, ovaj, samo teorije, osim kad je u pitanju HDZ, ono, vjeruješ da, ne znam, što, apsolutno sve je moguće jer je to HDZ ili SDP ili ne znam ja naš. Da oni dogovore Plenković njih četiri, tamo pet i sve tako bude. Pa li? da, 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 ali kod nas je baš, ja bih kod nas rekao baš da je puno toga stihijski i zato nam je država je tu. Ja bih rekao da u Americi puno više, 90% stvari su zavjereničke, koje mi mislimo da su zavjera u politici visoko je da i jesu. U Hrvatskoj bih rekao da je to 50%, zato što kod nas dosta, zato i propadamo, zato sve onako jako loše izgleda, zato što dosta toga Stvarno jesu nasomišni slijed događaja i nekakva stihija Bez prije, ili lo, s lošim planom, ili sa, bez postojanja uopće plana. Pa zato kod nas, bi čak rekao da je kod nas više teorije zavir nego vani, ali vjerujemo da nisu, jel? Ja. Mi dajemo svojim političarima puno više veće vrijednosti ovlasti, kako god to nazvali, nego što one zaista jesu, a u Americi im dajemo manje nego što one jesu. I u Americi za svake odluke stoji knjiga od jesu stranica, bila ona tajna ili stvarna. Znači nema šanse da bilo koji predsjednik napravi nešto da nema nema nekakve klizne studije na utjecaj na društvo, pa makar on to dobio sam da mi, nismo, da mi to nismo bili javno na televiziji. Da, da. Kako si ti uspio intervjuirati David Aika? Aha, pa vidi, on je bio nekakvom ovaj... Uh, sad, imao je naravno predavanje, sjeća se jedne sekvence iz uh, 2008. ne znam sad, 7. 8. 9. nemam pojma, kad je prvi put bio u Zagrebu, ovaj, bili smo prijatelji, Boki, evo pozdrav Boki u bili smo nas trojica, došli smo na Bundek, na nekakav festival i David Ike, on mi, on iz Broda došli. Ja. Mi, mi smo David Ike na Bundeku. Da, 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 mi smo radili u biti u Zagrebu, da, bio sam radio farbali smo jesmo poprične stupove na areni u Komoriju. Ja. To smo radili. me arena. Da, ono. da, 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 radili smo to, i onda, je David Ike naravno ideš David Ike, ono je jako dolazio. Ono, E, ajmo reći isto jedan od bitnih autora za moje, ovaj, za, moje, za, moja polja, meni najbitniji možda, ali kaže generalno dosta bitan i ono, došli tamo, znači to je kataklizma, ono, arka, potop, znači to je litra vode, znači, to je toliko, znači sve se raspala, bina, sve, ono, znači on je pričao, gore mu je kako je bilo ono, ljeto, ali to je bilo nekako, ono, kažem, ne nesjećam se tako potopa doslovno samo laptop preko laptopa su kišove, znači ono užasni uvjeti i čovjek je održao to bez obzira. Njemu to ne smeta ništa on, On je samo pičio, ljudi su ono gledali, bilo dosta ljudi i mi smo ti došli nakon toga i i išli smo, htjeli smo se fotografirati ono. I to mi je prva slika na Facebooku, ovaj, koji sam <laughs> tamo kad je još Facebook izašao, ono, tak. I uglavnom, zaštitari nisu dali do njega, isto je ono bio, mi, ono, zaštitari, ova dvojica su, ono, 110 kila mišića imali naš <gled> ova i moj friend, i nema ono, znaš staru, stari je opcija, a da nas pusti, da se fotografiramo i da pobrčamo opcija, da te prebijemo, pa da se fotografi... znači nema treću opciju. <gled> to opcija, se za fanovi čovječe. Da, nema treće ovaj. opcije, ništa, i Ajke je rekao pusti, pusti, ne, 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 kao pusti i onda smo se s njima napričali, fotografirali, fotografirali, e, ne znam ko je još bio, sad se ne mogu je još na fotografiji, nekog sam možda zaboravio. I e, ono, ajmo reći, tad, tad sam se već ono, pri, popričao nešto i onda ti kad je bio tri godine kasnije, mislim da je čak organizirao, ili ne, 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 organizirao je ovaj e, opu, kak se on skica. E, ne, nebitno, Kic je organizirao, odnosno on je organizirao nije e, i Kic. E, I nastupao je, sad se ne mogu sjetiti gdje je točno, i da, bio je film e, vezan za razotkrivanje piramida je ono, najbolji dokumentarac o piramidama, definitivno. Koje se gradi u piramide? Ne, nije to, nego matematika, znači, samo matematika vezana za piramide i kako je to biti fascinantan, izvrstan dokumentarac, dosta je francuski dokumentarac. Nj, nj, ma, masa informacija ako neko nije gledao da o piramidama. A je znači, pitam, ste... koje se gradio piramide? A to ne znam. Ovaj, <laughs> I kad su sagrađeni učin? Ne znam, ne znam, ovaj, to je pitanje. To je, ja ne bi bio siguran u službenu teoriju. A sad kažem, to, sve, to, je, neka, to je za drugu temu. <laughs> da, i <je, laughs> uglavnom, e, i ništa, ja, Ajku sam, re, rekao sam kosom sam, sam sjetio i onda nam je, i onda smo, e, Daniel i ja, u biti on je bio kamerman i ja za 4D portal tada, ja, portala koji je bio dosta popularan, a mi smo ga osnovali, Abram i ja, friendovi iz Broda, i onda smo ti e, odlučili napraviti YouTube taj nekakav, šta ja znam, to bio uopće YouTube, ne? ma bio je YouTube već tada. Ja smo ti odlučili, s njim, mislim, odlučili, rekli smo njemu da bi htjeli napraviti e, intervju, pristoje i to je to, nema tu nekih ova. I onda smo onako dosta improvizirano, ali dobro je ispalo, kažem, 2010. 11. ne znam koja je više godina bila. I, tako, nije, nije, nekakav ono plod mukotrpnih ovaj, pregovora, nego u biti bilo je na prvom mjestu u pravo vrijeme, a mi smo znali gdje bi on mogao biti. I onda smo tamo i došli, ali onda smo intervju s njim i sa Mišakom. on tad sam Mišaka i upoznao, mislim, na tom intervju, nisam ga nikad prije znao, jel. Da on tada radio prvi put intervjue sa njim, ovaj, jel? Da, mislim da da, da. Moguće čak da je malo ranije, ali mu je tad isto bilo. I onda smo se tu upoznali, I onda sam ti 2017. je Teledisk, u biti Teledisk izdao knjigu, a Teledisk izdao knjigu i onda ti je bilo opet u su, Stucu, Studentskom centru, njegovo predavanje. I onda ti je bilo tipa ponedjeljak utorak, nešto, se nisu prodavale dobre karte e, za taj cijelu sesiju njegovu koja traje po 10-15 sati, ono čovjek, to se od stovog roka, svaka mu čast ovaj. To je nešto najzanimljivije što može čovjek vidjeti od predavanja i svih mogućih aspekata. I nisu išle nešto karte, mislim na kraju su i ok prodane. I kao što bi mogli napraviti da je marketinški, a da je u zadnji tren. Ja ništa, gledam pošto Pernar je imao 300.000 na Facebooku, idem poznat Ajke Pernara. To je mi nekako prvo pao na pamet i može i ajko, uh, upoznao sam ih tamo na Markom trgu gore mi došli. Mislim da sam gledao taj intervju sa Da, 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 da. I onda ti je ajko biti ovaj ajku na mobitelu kako je u parlamentu spominjao, kako je u saboru spominjao ajka. I kako je pričao o teorijama, i Ajk nije mogu vjerovati da je u Saboru, da je u nekom parlamentu se pričao o njemu, jel? I onda su se njih dvojica skompali, onda mu je Pernar bio dokumentarcu dajka. Renegades. Bio je u kinima te dokumentare, zna. I Jel znao je... ništa o Pernaru? Like. E, pa nije, nije, ali dobro, oni su pričali ono, sve što je Pernar rekao u dokumentarcu, izuzev toga da živi Zid nepodkupljiv i da se nikad neće raspast. To je, to je, to je bio cringe moment jer je to ispričao tamo nakon što se raspali ali, ono... zbog novaca ovaj, pa onda malo bilo, znaš, glas, gledaš dokumentarac ovaj... Glaš nije dobro ispalo, ali je mi ga našao. Šta je s Pernarom? Ono? on je jedan ono, propao i sad nekako imam dojam da nije sam svoj. Ono, pa bio mi je u emisiji o randevu. Mm -hmm. Meni je bio dobar gost, ono. meni je on uvijek dobar. Ne, zašto je meni... Men je on uvijek dobar gost i zahvalan gost. Ma ne, ti njega pitaš, ja sam gledao tu emisiju, sad ti njega nešto pitaš. On kaže, je, je, dobro, ali znate li vi da hrvatski zubari u zube stavljaju? A, da, pa dobro, Pernar ti ima ono, ali to ti je politički, to ti nije kod nas, to popularno, ali vani, vani, je, vani ti imaš. Ko ti to radi isto? ima par političara koji je to u Hrvatskoj, ali to ti je vani brutal popularno. Znaš, ti imaš s PR timom da govoriš, a to je Pernar dobro ubro ovaj. On, Pernar je stvarno dobar za PR. Mislim da mi je, meni je čudno kako ga niko ne koristi neka stranka ko, koja bi, čovjek ima 300 tisuća, da mu A ima imidž luđaka je. ali čovjek je majstor za PR, znači za stantove, za PR. Ja ne, jednostavno mi to nije jasno, pa ima imidž, ali kuša, evo recimo primjer. Ko bi znao da Pernar radi nekom nešto za... Pa. Ko, evo, ko Mamiću radi Facebook, ja ne znam komu radi Facebook. Ne znam, nije, nekom mu sigurno radi. Teorija zavjere da mu to Jurićan radi, ja ne znam, ne ja vjerujem da mu to Jurićan radi, ali teorija zavjere. Jer je hmm, Mamić... Ovo je nama okay. rekao, Mamić nam je rekao da je to jako poznata osoba i svi ju znamo, ali ne smije se znati ko je jer mu to može napraviti. Jer on ne želi da se zna i možda mu može napraviti što je ja. ali jako profi radi. Ja ne, te rekao je da je sam... na, profi, kaže, profesionalac, ali ja, ja sam ga ubor po njegovim profi statusima. Kaže, ja sam ga umro na Facebooku i imao mi je sve profi. I jako mi to dobro izgledalo, imao ogroman engagement. I savjetovalo su mi da njegovim. Evo to mi je Mamić rekao. Super. Znači, mi, i sad kruži teorije zavjere po Zagrebu, da ja kažem, ja ne vjerujem. Ali neko definitivno je ko zna to raditi, a Pernar je nego ko zna još raditi bolje od ovoga, tri puta bolje. I znaš što neka stranka njega ne uzme ko ghost writera, kako kak se to kaže, ovaj. ima onaj fancy naziv za onoga ko ti radi društvene mreže. Social media manager. Social media manager, ali ovo je još bolje, je, nije content kreator, nego ima još jedan, da, ne ovog svijeta, ali on misli da je stvarno ekspert. Ima, naravno, Pernaro to isto neki dečki rade, ali on im je savjetu, znači oni govori što da rade, jer čovjek ne stigne toliko, znači. Sve jasno. I ima tim, znači on ima tim ljudi, on plus tim ljudi, to je gotovi paket, kupiti njegov gotovi paket, da se prilagodi za neki par tisuća kuna mjesečno, mislim da bi pristo da mu daš 5-10 tisuća, sigurno ja isto mislim. Kod nas, nikako, ne, kod nas ne koristite nekakve stvari, niko. Ja to ne razumijem zašto. Ideologija nekako, ne znam, glupost totalna. Što je, mislim, za, za PR je ideologija gluparija. Ona. Zašto ne koristi nekoga, ko, PR-ovca koji je ideološki takav i takav, ali ti može pomoći timu. Jer PR je u krajnjem slučaju baš to da... Ona, mislim, A on je majstor tih stantova, nekakvih tih, nekih zajebancija, znaš, u jedno vrijeme ja se sjećam gdje god bi se događao neki javni događaj. Evo njega. Ima svoju priču, pa ti sada ono, i kameri njega... da, sorry da te dovršim. Vanit je dosta popularna, to da, to sam htio reći. Dosta popularno da, PR-ovski, to, imaš tri teme ovaj mjesec. I te, ti, ti te, šta god da te pita voditelj, ti prebaci za tri teme koji si ti ovaj mjesec fokus. Točko. To je u Evropskom parlamentu, recimo. Odvoziš svoje, pa ću o, o, radi svoje, ako ide da se korporira u temu koju pričate, super, ako ne, peglaš svoje i to tako, znači to ti je dosta popularno u Europi i to je Pernar mislim da je najbolje usvojio od svih. Cijeli živi zid je to jedno vrijeme peklo tako. I, I jednostavno imaš taj mjesec tri panča, tri viralne teme i ordiniraš po njima. I onda sljedeći mjesec druge, onaj mjesec tamo treće. I mislim da to, pa kažem opet, dosta su to Evropa, zapravo kad gledaš političari iz Europarlamenta kad dođu u Saboru, dosta to primjenju. Zato je živi zid po mom mišljenju ušao tamo jer jednostavno znaju iskomunicirati dobro tu priču. Sada kao opet da se to nabacim, da ne bi izgubio misao. Uh, super što s novim izborima, lokalnima, mislim da će biti na parlamentarnim već i jesu. Kažem da su sve stranke one koje, to su se godinama da imamo. Opsa, Ne su se struje, nije? struje, znam nego sam ja. Nekotice stisnuo u džepu. Let there be light. Second shot. <laughs> da, ovaj, e, nešto super je što su kažene stranke, sve one kako se sprdali, e, stranka ima jedan naziv, propagira totalno drugu, biti kroz vrijeme se pogoropadila, izitoperila, kako god, ovaj, da za sve te kaži, stranke kažnjene. HSP prvi stradao jer jednostavno to totalno dodara od starčevičanstva, ono, znači, to veze s vezom nema, ovaj, spika ne koja nema s onim što je on propagirao. HNS, HSS, sve je ošlo, ono, na kvasinu. Seljačka stranka, ono, nema još zivušće seljaka. Narodna da, stranka, ono, globalisti. I to ljudi nisu ko, uopće, ajmo reč, reći, konzumirali na taj način i sad su vidjeli i sad je jednostavno su odlučili krenuti leđa tim strankama, što je, što je zapravo super stvar, jer ono, ako imaš stranku koja bi trebala propagirati to, to i to, onda bi ta stranka to trebala raditi, a ne, nisu ljudi, ljudi jesu budale pet puta, ali nisu šesti, bar, bar se nadam. Ovaj. A što se tiče možemo i podemos, pa to su nekakvi ono moderni tren, trendovi jednostavno. E, već godinama to laprdam pa mogu to isto ponoviti. Da e, već godinama ono prvo je bilo protestna stranka pa da nam je falila pa to bio živ zid, pa suverenisti, živ, razvoj demokracije u Hrvatskoj. Pa onda nam je falila ta e, eko stranka, to nije bio orah ali evo možemo. I sad nam fali još jedna prava liberalna stranka. E, čak bih rekao li, e, imamo fokus ali libertarijanska znači. Je li fokus, ima li fokus snage da zauzme taj prostor, ono? Pa mislim da nemaju želje, jer bio mi ovaj, nađi mi bio u pa sam ga pitao šta misli o legalizaciji narkotika, prostitucije, liberalizaciji samoobrane i slično. I on je jednostavno rekao da on je odlučio ići težim putem, ja sam mu rekao, pa ti ideš lakšim putem čini mi se, jer je lako ići ovaj e, kapitalizmom, to mi se čini lakši put. To, to je čini... ono, znaš, nekontroverzno. Ja sam ga isto imao u podcastu mm -hmm. ovaj, i onda oni se zalažu za manje poreze, mi smo za tržišnu ekonomiju, ali gdje ćeš ti narajicat ljude sa spikom o porezu i prirezu? Tu mora imati dašak populizma. Ali ovo nije ni populizam, ovo je jednostavno to, znači, vam ja reći, u ovom slučaju je to glavni aspekt, tako je nas, n, nastala priča, nastala nekakvi najzdraviji temelj tek te, te, te ko, kasnije, mislim da je ovo puno ranija priča od samog kapitalizma. I mislim da smo mi, odlično je to zato, jer u austro smo mi bili prva zemlja sa kapitalizmom praktički u cijelom svijetu, jedna od rijetkih poligona, tesnih. Imali su prostituciju, ono, prvi, jedni od, baš ono, znamo, u Slavonskom brodu je bilo 5-6 bu, uh, budilišta u Zajrevu, dosta popularna priča, vojna krajina cijela. Vi Sad nema šansi, čovječe. Da, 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 onda legalizacija narkotika, opium je tu ono bujao kad se ga turska vojska donijela tamo u ostacima carstva. Kanabis bio legalan, ne znam, industrijski kanabis, pučkalo se na naše baki, djedovi su pučkali kod djeca ovaj, na, na poljima. Znači imamo nekakve, Hrvatska je jedna od zemalja sa najvećim brojem psihoaktivnih biljaka u cijeloj Europskoj uniji ne znam čak i najveć, najviše ali to nema nekakve sa to pričam onako mm -hmm. što bi ja volio da jeste ali mislim da je Samo <laughs> okay. reči, najveću širinu ima sigurno a sad je bilja najviše biljaka u to ne, ne znam ali ajmo reći postoji nekakva tradicija koju smo možda zaboravili postoji jedna dobra priča oko toga postoji u biti mi smo jedna jako liberalna zemlja koja je postala u jako konzervativna u kojem smislu smo postali konzervativni pa mislim da tu je utjece crkve dosta, dosta... Ali bilo je crkve i tada, bilo je crkve i dok je bilo kurvi i droge. Bilo je, ali nije malo toliko utjecaj. Mislim da sad ima dosta velik utjecaj ovaj... Da je...sam utjece, kaže sad je onako pa... Mi smo jedina zemlja u EU, ako se ne varam, da smo jedina koja nema porno industriju. Ali Ljevica smo se jako, tome. jako smo čedni, da, Ljevica se najviše protiv tome, mislim da je... Znači... Evo, to ono, već sam stoput rekao tu priču, ali ono, kad su bili Tomašević i Kekin, gosti kod mene i onda su oni govorili da sam ja zapravo ljevičar u duši, ali da glumim da sam liberal, pa sam rekao ono, ne znam sad to parafraziram, pa sam rekao ovaj, šta kažete za legalizaciju, rekao sam kanabisa, a može i narkotika, prostitucija, onda su rekli ipak si liberal, znaš. tu povoliš crtu. Jer oni, po, da, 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 jer oni su protiv toga, kuž, oni su protiv toga, znači da kod nas ljevica zapravo puritanska, ono što se takve stvari tiče, sad iz kojeg razloga, ne znam. Pa to je i zapadni trend. Ja sam primijetio, evo, recimo, feministički pokret. Sad je osnova neki radikalni ovaj, feministički pokret. kakti. ti? Oni su i protiv pornografije, jer je i to silovanje kuć za njih. Znaš, ono, Aha, ma dobro, to su neke obskurne skupine, mislim. Pretim. A, kreni kao obskurna skupina, A, pa... neće se, se to razviti, neće biti feminacija ovaj. A, pusti ti to ovaj. <laughs> neće se to razviti, nema, nema šanse ovaj. Ali, mi, gled, ali mi smo i za ove govorili da su luđaci prije par godina, pa evo, je li Tomašević klečao tamo ovaj, kod džamije? Vidi, ali to je jednostavno, Zagreb je sklon u takvim stvarima, ali cijela Hrvatska ni blizu. Znači, jako ali nema... glavni radi kroji trendove prije ili Ma, se... nema šanse, vjerujem mi da nema šanse. Nema. Mislim da će, će se oni raspast to? Ovaj Inaš iz... kako, mislim da će im, ne znam hoće se raspast, to ja vidi, nije se HSP raspao. Kad smo ga spomenuli, funkcionirat će oni vječno ako, ako budu htjeli. E, ovaj, ali nije u tome caka, mislim da jako teško će se, teško će se proširiti zbog više različitih stvari. Evo recimo sad primjer, e, uh, u koaliciju, jer koliko im fali dva mjesta za većinu u gradskom vijeću, u gradskoj skupštini, kako se već naziva Zagrebu, i morat će uzeti SDP pod skute, da će im gradsku skupštinu, Pazite, znači njima gradsku znači oni, neki znači, čitam na naslovnici, jutarnji večerni, sad ne znam, SDP, ovo ovaj je zadnji čavao lijez SDP-a, gledam ono, upravo suprotno, ovo ovaj je umjetno disanje sdp -u i oni će mu dati skupštinu. Za Kad su zadnji put imali skupštinu? Pa nikada, ono, znači od svog najdražeg Đaka Bandića, mislim da. Znači, znači od 2009. nekada. Pa da, znači oni, su total, oni će dati naš vidi, ili će oni morati rasturiti SDP ili će SDP rasturiti njih, znači tu, a kladio bi se prije na SDP, iako sad to iz ove pozicije, izla nevjerovatno da će SDP njih rasturiti, ja bih rekao da je to veća vjerovatnost. Znači oni jednostavno traž glas je u Hrvatsku 70% su Desnica, desnica, desnica ili desni centar, a 30% su tek ljevi centar ljevica. Znači da imaju puno, nema ne znam, oni moraju pretvoriti ovi 70% u sebe, u svoj taj 30%. To kroz školstvo, kurikulum im je ne slavno, završio, ali tu su oni htjeli. Druga opcija ti kako je, uzet ćemo kao primjer, znači oni su mijenjali napravili školsku reformu, pa su onda 2002. dali imigrantima, ne znam koliko su milijun i dvjesto tisuća emigranata su tada dali državljanstvo nekakvim zakonom kad je došla jevica na las, dakle to je druga opcija da masi imigranata da državljanstvo. Promijene dakle, pa, stanovništvo pa će ovo biti za njih. Pa da, da, teško da će migranti glasati za desnicu, jako teško. Iako kažem kod nas HDZ nije desnica pa se ni tu, i tu bi se mogli ovaj gadno ovaj zajebat, znači jer HDZ bi mogo dosta, čak kad bi dali, iako kaže to je prilično nevjerojatno da se kod nas dogodi, ali ajmo reći ono što se događa u Španjolskoj kasnije. Ka, imaš ti nekih par opcija kako pretvarati stanovništvo u svoje biračko tijelo. E, mislim da su u jako nezahvalnoj poziciji dugoročno. Onda recimo primjer Škorjena kampanja, kompletna po mom mišljenju je ciljana na to da onemogući možemo da se proći po Hrvatskoj, znači on je znao da će izgubiti, onda je išao e, Gađet, znao je onda da Zagrebačka publika, neće, e, to nisu... Ovo to bila izgubljena priča, to se Ovo nisu bile priče za Zagrebačku publiku. Ovo, hmm. Evo recimo ja sam Slavonskog broda, ovo su u Slavonskom brodu gori, znači ovi su ukrali toke, pa, ovi znači nije ni bitno da su ukrali pare od udruga. Bitno da oni žive na grbači ili domaćih ili stranaca, znači da neko ih izvana plaća ili uzimaju od građana za civilni sektor. Znači, Šta Recimo sekt, u Slavoniji će to, to katastrofa, znači oni možemo da napravi podružnicu, neće dobiti ni jedan mandat u gradskoj skupštini zbog toga, jer će to jako odzvanja. Jer tamo ljudi nemaju novaca, Znači, ljudi u brodu, to ono, cijelo bite živo plaće, minimalca i onda ti čuješ da on ima 7 milija da ni toro ni tko pojera, da se na maču, pikču, na račun nekih Moje mišljenje je možda sam u krivu, to treba pitati škoru, ali mi se čini da je on išao ovim kapilarno ugasit, kapilarno širenje možemo. Znači, on ih je doslovno zakucao za, za Zagreb, jer u Zagrebu, 6700 kuna njegovih je ono, nije baš nekakva plaća, a u Slavoniji stari moj i u Dalmatinskoj Zagori vjerujem da to nije im baš drago. Ima I oni veće plaće kad ti rasporediš to okolo na te šest, čak, udruga, pa putni troškovi, cuclanje. Čak cuslanje. da je volonter, nebitno, nego bitno je da je ta priča prošla na mjestima. Kažem, čini mi se da je to išlo u tom smjeru. Znači on je znao da ne može dobiti drugi krug i onda je gledao šta je dugoročno najbolja opcija da proširim priču koja će im onemogućit širenje. I ovom pričom ja mislim da mi je jako otežu širenje, znači da jako, jako otešo. Pa evo u Slavonskom Brodu 20 mjesta u Gradskom vijeću, devetnaest desnica. Može da, li biti drukčije Da, devetnaest desica, slavica ali može reći da nije desnica, ali će biti sa desnicom vjerojatno u nekakvom polupaktu, ili neće biti u paktu sa gradonačelnikom Ja znači, Jesi primijetio kako je Plenković jučer, strateški rekao medijima. Otprilike poruka koju sam ja iščitao je bilo, ok, jeste vi škori metali ovaj, itd., ali meni nećete. Ovaj, znaš, I da je poslao poruku Suptilno i Tomaševiću, jesam ja tebi pustio da ovoga malo iskasapiš, ali ja sam drugi par rukava otprilike. Pa da, mislim da da, ali ono, to su nekako slične priče. Jedino što je Plenković puno uvjerenio od škore u svoj javni nastup, pa ja javni nastupi su zapravo dosta slični, ono šta ja znam. E, jedna šta, problem, mislim, znam, bili su mi i Škoro i Tomašić u podcastu, oba su ti oni zapravo, iz moje perspektive, možda sam u krivu, e, normalni, do, dobri, ljudi, ono. mislim, do, do, ono, nisu nekakvi, nisu goropadni, nisu e, autoritativni, nisu, to su, nisu ljudi, neću reći nisu fajteri, ali nisu nekakvi divljaci krkani kužiš. Oba su, oba su skvarno okej okay, i onako dobri zajebanti i dragi, dragi, ljudi ono, to nisu ti ljudi koji su oni koje su oni bili prisiljeni glumiti u drugom dijelu kampanje. Znači onda je tu, e, dok Plenković je uvjeren u svoj javni nastup, ali mislim, znaš, glupo je reći Tomašić, nisam ja taj kada njega Plenković i Milanović brše potkužiš. I onda, znaš, može se on sad e, Tomašić, ali Tomašić nije taj lik kužiš. Kako će Tomašić protiv Plenkovića se prepjerati kada on nije... Nije ta osoba, dok je Plenković toliko uvjeren, ako je toliko uvjeren u svoj javni nastup, što se ne svađa s Milanovićem. Pa Milanović je, Milanović je ta osoba, a i Plenković, ali Plenković je puno lošiji. Znači oni su sličan profil, ali Pl Milanović za njega spišakl. Mislim, ne sad politički, to neću ulaziti u raspravi, nego u debatno ovako, u sučeljavanju, pa to je ono... Puno je bolji, puno je širi e, vokabular ako ništa drugo, puno je britki u razmišljanju. Neću reći inteligentniji, jer nije ni ovaj glupan, ali ono... Jer imao sam intervju ono, tisuće dvanaest sa Plenkovićem. I sjećam ga se još nije bio niko ništa, bio je kandidat za Europski parlament. I to onaj preliminarni ono godinu danak, sjećaš pa se imao... Mm -hmm. u... Morao sam provesti neko određeno vrijeme u brodu s njim jer sam bio... Kao bio je nekakav, poslali su novinarima, ko bi s kim, kao HDZ, HDZ kao PR-ovski, ko bi s kim volio provesti vrijeme, jedan dan, bla, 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 bit će vam to plaćeno i... Ti rekao da je Plenković, ne, meni su, ne, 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 pazi, meni su, meni su ponudili, jer u brodu nema puno novinara, znači sad ti nemaš tu, ima, pu, ima čak novinara dosta, ali neći, u tom e, vremenu nije, nije, nisu tijeli za pare, sad provali dan s nekim, nešto, ne, ili, ili nisu ni bili za takve stvari. I onda su ti meni ponudili sami Plenkovića. Ja rekao, rekli su mi ko Šarkaš je. ko je, pa će ti biti dobar razgovor, jel? Ja, ja rekao, može. Nisam ni znao, uopće nisam znao ko je. I sjećam ga se ono, otada da je jako brio, bio jako onako, do, dobar je kad ga ideš presirati u intervju, jako se dobro izvlači. Znači, ima baš spremne odgovore na sve i već sam je da lisica, ona, da ne izgleda tako, ali da je, da je Lija, jel? Ja mislim da je super inteligentan lik. Da, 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 ali Milanović isto tu. Milanović je Lija koja ima iskustva. A Plenković se nije navikao da mu neko, da ga neko vraća. Ja garantiram da je Milanović imao pro, puno više problema u mladosti. Da mu su mu, ponašao se bahat i onda su ga ljudi ispljuskali i kužiš. I onda on je naučio se i ljudi su ga i vrijeđali kužiš. pa je naučio onako. Pa je naučio na teži način i tu je puno se da iz Tesani. Dok kako Plenkovića mi se čini da je on taj, ta osoba, isti profil kao Milanović, ali nije dobio batine i to, naš kako. Ako se kođu dok ne dobiješ batina. Ja. <laughs> ja. sam isto primijetio znaš, da se zna uznemiriti kad mu neko počne odako, kad mu neko Da, da, Milanovic se ne uznemiri zato što je vjerovatno na teži način vidio da nije se dobro kod pravog e, fajtera uznemirite možda je po mislim ja, da Mi, sad, to je moje čisto promišljanje. Dok, da. dok za Škoru i e, Tomašić tvrdi da se nisu ni tukli. Ja, da su jednostavno totalno drugi tip lika. Iako je, se hoće pokazati drugačijima, ja mislim da im bilo, bilo bi im najbolje da igraju svoje uloge koji jesu i niko je, pa ono, najbolje prkaćen u podcastu ko mene rekao, kaže, šta će mi, pa kaže, bez uvrede škori, ali ono, čovjek koji odlično svira, meni na, a, a ne želi ratovati, to je ono, najgora kazna za jedinicu, je čovjek koji ima srca da ratuje, a ne zna drža pušku, pa to je ono, kaže, nas desk mora, jel koji se boji biti u straži, pa to je ono, mi svi moramo za njega paziti, kaže, uvijek se takav jedan potrafi, koji je došao tu, htio bi nešto napraviti, ali taj sam pogine na kraju i bolje da svira u Kanadi, ako se boji ili bilo šta, nego da mi dođe tu tamburat pa da ga netko skine metkom. Ono. ja ga moram nositi na duši, a znao sam od početka da nije zato. Zašto su mediji toliko ovaj, š tog škoru? Pa ne znam š kako bih rekao. Ja ne, ne sjećam da sam vidio ništa pozitivno u škori uopće u jednom. Ja njega ne znam, nisam ga nikad upoznao osobno. Ovaj, nemam pojma, nemam nikakav stav u tom smislu prema njemu. Ovaj, ali vidim da su mediji naprosto u ovo, ovoj kampanji bili, ja mislim, 90% za Tomaševića protiv Pa dobro, Škora im bio ono, sjećam se kad šesti kao u anketama što mi totalno, znači Veša Škara je ozbilj duplo više dobivala Svim. i čak je faktografišao do toga da, bloki, da je čeka čekao i blokirao one koji su rekli da će koro biti drugi, kao da je anketa ne može biti istinita, jer pet anketa, mainstream medijima me tvrde ovo, a mislim ja se ono, u emisijama i u podcastu sam ja govorio da kad bi se kladio, da ko ćeš drugi krug, kladio bi se na škoru, bio bi super koeficijent, ja bi inače se ne kladim već godinama, ali kad je tako koeficijent 6, 7, 10, roknjao bi stotku bez frke na škoru, jer mi se to čini kao uh, value bet, kako se kaže. Znači, I tako je na kraju ispalo, jel? Uh, mediju, zašto ga ne vole? Pa mediju, jednostavno zato što su mediji iz Zagreba, a, mediju, a ljudi misle da, znači oni, oni jednostavno žele Zagreb takav, takav kakav su kakav su dobili i to je to. Pa meni, liberalno. je žao u biti Tomaševića u cijeloj priči jer Tomašević ni krivni dužan, dečko mi čini stvarno u redu. Ono, čini mi se da ima želju da napravi nešto, sad tim koji za njega ne, ne mogu ništa o njima reći, ih ne poznam. Ali ono, mediji su mu stavili takav pritisak, će mu sad, znači on, ovo će biti, i to je našta mediji će njega dosta dugo, bit će ono, ko za Sanadera. Sanadera nije, nije, do 2008. Nije, su ti mediji, ono, doslovno su mu dudlali za što god naš. znaš jednostavno e, mi je bilo neugodno priznati da su pogriješili, da su ga ne, po nekoj inerciji su ga držali na koka podne na dlanom. Tako će držati Tomaševića, ali će ga građani za kod od građani će napast Tomaševića. Canadera, građani isto do 2009. ga nisu, ali Sanad Tomašić nije Sanader, Sanader je puno. Sanader je Vučić na steroidima, na naši Sanader je doista bio majster opsine. Ja mislim da Tomašević nema nikakve PR kvalitete. Pa Tomašević je ono, doslovno, zato je prošao tako, zato što je jedan od nas doslovno, naš, jedan od nas obični čovjek koji je se trudio, ono, kužiš. Ali to, neću reći da Tomašića neće proći, ali mislim da trud i želja i dobro, dobra namjera nisu dovoljni. Znači, moraš imati je to ti ono uvijek u nogometu, recimo, pitanje je, je li bolji igrač koji se trudi i ima dobru namjeru, želju i momčatski igrač ili vrhunski majstor ko Balotelija kojemu se ne da igre to. Ja, ja, bi, ja ko trener bi uvijek imao Balotelija ovaj, jednog, ja, pa makar bio na klupi, ovaj, kužiš. ti takav ti odlučio utakmic, takav će ti na euro zabiti sa 30 metara u raši golčinu, pre, ono, takav će ti predila petoricu, koš ovaj, takvi ti trebaju, ovaj. mislim, ne, bez uvrede ali Tomaševiću će jako tim utjecati na njegov rad, što se možda sad ne čini. Tako, ali će mu jako utjecati i onda ako bilo što tako pođe po zlu, on će biti kišobran, gromobran u biti bolja riječ. Jer niko ni ne zna ko su ovi ostali, Niko ne zna onog, Teodora, onog Makedonca koji je glavni i ovu, o, e, ovu, ekipu u Uršku i Sandru Benčić i ekipu. Mislim, ljudi nisu toliko ovaj, za njih, a mislim da će oni dosta utjecati. Ja ne kažem da su oni loši ljudi ili da su loši, to ćemo vidjeti. Jer znaš šta, super stvar je to, koliko god da bili anonimi, vrlo brzo će postati jako popularni. Pa ćemo da vidimo vi ono što... ćemo vrlo brzo, ovo je neka kombinacija oraha i živog zida. Uh, vi vidjet ćemo, znači, ne, ne, ne bih bio u koži jer bit će ogroman pritisak, ali ne od strane medija. Jer znaš šta, ti krivo, ono, kad mediji ti stvore lažu sliku. Jer ovo definitivno laža slika, niti je Tomašić čovjek krvi mesa, rekao sam jedan možda i od nas, a pretvorili su ga u Mesiju a pročnog građanin će puno bolje od pročnog novinara nanjušiti ako on mesija nije i onda će tu biti, znaš kad nanjuše krv ljudi, ogroman će biti otpor. Jako će mu biti teško ako ne, ne, pod hitno ne počne raditi, a treba no, će, mu dva, treba će mu dva mandata, a on će morati pod hitno raditi uh, vrhunske stvari. Pro problem će između racija i ideologije biti kod Tomaševića, evo recimo najbolj ono, epski primjer koji će svaki Lati znat, Cios pripoz. Čovjek ima najbolju, sad više to nije sporno, znači oni su godinama, kak, e, iz koje god on faha došao u posao, on je godinama e, imao e, ugovore, on je godinama razvijao svoju i aparaturu i metodologiju rada i on je već čovjek s iskustvom koji ima dobru mašineriju, znači za sebe, do, dobre strojeve u krajnjem slučaju za te posao koji radi. I sad koja ti je opcija tiše ideološki, ra, racio kad vidiš ugovore koje on ima, moraš uplatiti točno tu i slično, svašta nešto, racio ti kaže, zadrži ga jer čovjek ima aparaturu i ima ugovore koji su jako štetni po grad ako, ako se raskinu S druge strane ako e, e, ideologija kaže moraš mu to napraviti populizam evo kako bi to nazvali iako je ovdje ideologija i populizam moraš ga maknuti jer je on predstavnik bandića ono najpoznatiji trenutno i sad se desi morat će ga maknuti ili ga ne vidi ako ga ne maknu napraviti će ono ogromni ono, eksploziju naroda koji će to će, će mu jako zamjeriti ako ga maknu morat će godinama, morat će uzeti stranu firmu koja će biti duplo skuplja ili će morati godinama razvijati svoga pripuza, svoj CIVAS pripuza koga stoji za toga, Znači, koji znam. to posao čovječ, sad ti iz nula će godinama morali. stvarat e, logistiku i plaćat mašineriju za ono što već ima. A ovaj će otići, ne znam, tipa, ima dovoljno jak, jaka firma doda u Beograd, u Sarajevo. Može, ne mora se pa... odštete par o, odštet, milijuna na druge gradove koji ima problema sa smećem i napravit ću tamo. I ono kao, znaš, e, najveća, ono kad sam čuo, e, to, to me zasmetao, e, to ti, kao nas mafija drži. Drži otpad. Pa gledam ono, stari moj, ja sam bio u Napolju, u Napolju. Šta me tamo Napolju, drži? Ne jevo, ne ne da mafija drži otpad, nego ime, prezime, kapa, tu i kapje koji je u zatoru, jedan je u bijegu bio do nedavno. U <laughs> Americi oni su vlasnici, znači to ono, gdje ne drže. Pa to je bio prešutni dogovor da ih legaliziraš, da ne bude to, kuži, to su glupa, ona, priča za malo djecu, kužiš. To je ljudi koji apsolutno ne kuže kako funkcionira politika da, i biznis, ono, da, business, ono. Da, da. I bolje imati čovjeka za kojeg se sumnja neke stvari, da imaš legalnog, da imaš nelegalnog. Pa mislim, potjerat ga u ilegalu još gore problema. Znači pa. ratište u gradu, čovječe. Da, da mislim, če, to, totalno, znač, to, to su ti te... Pa Pablo Escobar bi bio najbolji da je bio legalan na kraju i de, de, da se nije desilo sve što se... Naj, najgora stvar se dešava nakon ubojstva Pablo Escobara i nakon što su malo bara puno krokodila i te šreme, ono, čitulja, ako se gleda komentarac. Ba, od znam šta hoćeš reći. A što misliš, ko je autor tog projekta Možemo? Pa, nemam povijek, ne znam, ne znam, ne stvarno Idemo u, teori, ko... u teoriji Zavira. Ko... A nije, ne znam, mislim, teorija, sva je to zavira, on sigurno da zavira, a je sad pitanje koje platio zaviru, znaš. Pa to, pa, čiji pare stoji. Znači, tamo, ovaj, svi pričaju o tome da su to neki njemački štiftunzi plaćali, to nije neka tajna čak, ovaj, preko ovih e, instituta za pa, ekologiju, zelenih to akcija ono, i ono, sl. To sad ono, imaš desničarske udruge koje plaća crkva. Mislim, pa, ko bi će ih plaćati nego Ko će ove plaćati nego lijevo, li, soroš i ne znam, lijevo liberalne poluge, taj kuni po EU ili tipa Europska zelena stranka, ja sad je Ali je to legitimno? Da ti logično da, će, hadeze logično da će HDZ i Vučić imati, Plenković i Vučić imati puno zajedničkih tema kada ih E, propagira Europska pučna stranka. Znači, što je zavjera, ali je zavjera koja je legalna. Mislim, sve su te legalne zavjere. Naravno, da ih neko plaća. E, pa čak i naša šta kod Ljevica, što ti oni ne smiju javno prikazati plaćanje, pa ti onda kao donaciji građana, članari, naš ne, neke nebuloze, ovaj, nebuloze. Pet imaju svoju Da, nebuloze i to je onaj moment gdje ne treba uopće ulaziti. šta i da je neko crnim vrećama, pa kako ćete platiti nego crnim fondom, mislim, pa nećete platiti legalno. Jer ljevici je jako bitno da ispanje da imaju što manje, ovaj, što manje. Da oni nisu jako bogati, da je to transparentno da je na posao i slično nebuloze, ovaj, biciklom na posao. Mislim, zašbišo biš biciklom, na posao, ako je vani 35 stupnja, a u krajnjem slučaju ako imaš 6 km do posla, uznovit ćeš doć smrljiv ko svinja u odjelu na joj, e, to kad čujem, Gle. kužiš, e, totalno ne sigurnost zašto ne kažeš, platio sam taksi, dame. zašto ne kažeš, išao sam e, tramvajem, mislim, ko ide tramvajem, isto će su... A to je njihova ideološka spika, bicikli, trebamo se svi voz biciklima, romobilima... I te gluposti prolaze, kužiš, da. Ali prolazi, to je taj neki zeleni populizam, kužiš, kao sad bi mi svi trebali ići na posao biciklima. Meni je super, ja bi najsretniji bio da zajedno ko Amsterdam bude da se uvoze biciklom, ali to nije realno jer smo i Balkani mi smo krkani koji se pokazuju s automobilima i nikad neće biti ovaj... Nikad tu neće biti Amsterdama i svi se treba pomiriti ovaj. Ali gledaj, ne, ne možeš uvijek sve voziti, znaš no šta kad pada snijeg? Šta ću ja kad pada snijeg? Pa kažem, ide taksijem, šta pa ne kaže idem taj, idem zeleni. odabrao sam problem. zeleni taksij, evo neki, ne znam, vidi, može, imaš sto opcija samo što oni odabiru ona koja je najsretnija. Ali kaže sad nećemo, ni, ne Jasne. treba ulaziti u to, nego čisto da postoje nekakvi financijeri koji, koji su skriveni. Mene više, mene više, ovaj smeta to, sad je ono primjera Tedeski, ne znam ko plaća, sad je naš ovaj, teorije zavjere, koje mogu, ne moraju biti istinite, ali mene više bi smetalo, znači sad bumo za Tedeski, ali XY mi je dao pare, Šta znači ako je njemu neugodno priznati da mi je dao pare, pa nije mi ni to baš drago, stari moj, dao si mi pare za ti. Ali šutiš unok, Ne, javno, čak ne da šutiš, nego javno govoriš, nemam ja nikakve veze da snima, ja se ne slažem snima uopće, da, znači ono, a dao si mi novce, me bi ono, stari moj, dao si mi pare. Ali se sramiš ne, ovo, Sramiš da. od toga i htio se sagrati da si mi dao pare i sad još pereš javno, znači to, to meni smetalo nikom je. To ono kurva koju nećeš odvesti na večeru. Pa da, ono, baš, mi to sve. Prejadno mi je to i zašto ne Mislim, meni je to glupa ono, zakon o financiranju kampanje. je to sve izborna šutnja, to su takve... To ti je ono, kažem, Hrvatska, jedina država u EU bez sporne industrije, to ti je taj džiro. Svi smo, ono, najpošteniji smo, ali najveći smo kurve, ali majke no. U cijelom, <laughs> da lipo ono, samo da izgledamo lijepo ono, Samo da izgledamo lijepo prema vani, a iznutra smo ovo najgori, ono, najgori teški Balkan. I na sto stvari bi mogao to sad potvrdi da smo teški Balkan, a... Ono, a prema vani glumimo da smo najbolji i to je sramota. Za, za Rumunjsku mi... i Bugarsku, bar znaš, takvi su onda? i nema, nema nekog skrivača, mi glumimo nešto što nismo. I možemo li mi ne biti Balkan? Pa ne, ne možemo nikako. Kako, a zašto se nas ramimo od toga? Kao, ne možemo, pazi, mi kul, kulturalno smo bili blizu toga da ne budemo Balkan, pa smo onda odlučili biti opet Balkan. znači da. Mi, ja nemam ništa protiv, Balkan ima svoje plusove i minuse, koji je Austro-Ugarska što je imala svoje plusove i minuse, Ovaj, sve to ima svoje plusove i minuse Ja nisam protiv Balkani, pa ba Balkan je da nema Balkana bi bili ono, kurac u sportu. Znači mi smo, evo recimo primjer, e, borimo se pred toga da budemo najbolji u sportu i pred tog da budemo najbolji u turizmu kao previše. Pa zašto se onda komplet, ok, turistička smo zemlja, idemo se komplet baciti u to, a ne, pokušavamo smanjiti budžet, smanjiti udio turizma u proračunu. Zašto ne idemo povećati šta sad, ovisimo o turizmu, inak i je ovako ovisimo o turizmu. Pa idemo onda baciti stoline. Ovisimo o sportu, ide, ne, ne, ako država nešto mora regulirati, ne komplet pare baciti u sport. Jer očigledno smo u tom najbolji. Očigledno da smo, da bi još bili bolji da ulažemo još veće novce u sport. A ne da bi bilo loši. ako da, nas pokušavamo e, ukinuti novce koje država daje u sport, mislim, pa ja bi povećao pa te pare. Ako ćemo, mi, ne znam za kojeg razloga, a recimo primjer što smo pričali na početku, kultura, u kulturi smo katastrofa znači... Ništa, ono, znači, nemamo svjetskog hita, ni u filmu, nismo dobili Oscara od 60... Nismo nominirani za Oscara, onaj od, put kad smo dobili 60 neke ovoga... Kak se zove ovoga? Za film, jel? Duša, e, e, da, Bukotić, da, da, ja. da, e, uglavnom, nismo do... e, film nam je kataklizma, ono, neka tekstrofa, ovaj, baš teška sramota. E, knjiga nam je još, ono, užasno. Znači, mi nemamo svjetskog hita u književnosti Dive Andrića, koje je pitanje uopće hrvat, bosanac, srbin, šta god, sam. Ne, me, po meni ko, šta on misli da je, to je i to je, to nema. Boli bi bio samo režimski čovjek. Da, da znači jednostavno, uh, ne, ulažemo višak novaca u nešto što nam loše ide, jer očigledno da nam udruge civilnog društva recimo idu katastrofalno ako je crkva uh, prosperira više nego ikad. da znači, crkva, <laughs> crkva radi bolje posao od njihova, Nije, očigledno, da. i ljudi idu više u crkvu nego što idu u te udruge. A mi ulažemo, kužiš, jednostavno ulađe pare u krive stvari trebamo se bazirati na ono što nam ide dobro, a mi to ne radimo. Mi se tog stidimo da pače i pokušavamo promijeniti to. A, ja. ako volimo gledati utakmicu, ako je utakmica Hrvatske des puta gledanija od najgledanijih hrvatskog filma povijesti, svaka, pa onda, brate, mi ulaži pare u, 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 hrvatsku reprezentaciju, a ne u filmove. Češ, gledaj, mislim, papiruština, naravno da niš, <laughs> ni po čemu nisam išao. <laughs> <Da, da, da. laughs> to ti je tako. Pa da, kad ono, priča je ode... Ma jasno. Ova, daj mi reci, uh, što misliš o društvenom inženjeringu? Ko je danas glavni društveni inženjer? koji bi bio mokri san društvenih inženjera u finalnom obliku? Pa ono, nadzor, šta? Nadzor i upravljanje. Sad uh, se ovisi ko je društveni inženjer, inženjer jel? Dobro, to se misli da se dosta promijenilo ovaj zadnjih par godina, jer ono, nakon uh, otkrića da NSA radi mm -hmm. to što radi preko mm -hmm. društvenih mreža, što smo mi svi znali od početka, ali to je bila teorija zavjera dok nije postala zavjera, da se u to trenutka sve promijenilo. Je mislim, da, Pa ne znam, mislim, o, svaki društveni inženjer bi imao svoj nekako ovaj, imao nekako svoj zamis, a u krajnjem slučaju da ne, ima najviše profita, ne mora to biti u financijama, nego ne, ne, ima najviše koristi od tebe, na ovaj ili onaj način. Sad kažemo, svaki društveni inženjer, odnosno, bilo kakva ekipa koja se bavi s time, think tank ili ne znam što, mm -hmm. ima svoju agendu, pa onda, ovisi koja prevlada u određenom momentu. Jel? E, primjer, ono, najtipičniji primjer, e, masoni, kao masoni upravlja zakulisno, bla, bla, naša na cijela priča. oni toliko bitni, ili? A, sad to je u Hrvatskoj, kako to mi najbolje bio mi ja mason u gostu u podcastu, pa je rekao, masoni su ti koja država, kakva država, takvi masoni, pardon. Znači, <laughs> Dobro. Da, I Hrvatskoj, kako je država, takvi kaže, Srbiji su bili dosta jaki, sad su još gore neko <laughs> da, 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 Užas je. Da, jelat. što ti ono, vrlo jednostavno. Imam ekip... to se ti reć, da, ima recimo dokumentar za The Family na Netflixu o e, tim e, protestantskim e, momentima, odnosno njihovim think tankovima. I onda ti kad vidiš koliko oni rade, apsolutno isto, koriste apsolutno iste tehnike upravljanja kao masoni, imaju apsolutno isti, istu agendu, samo sa svoje strane zapravo skuži da su to jednostavno različiti interesi koji pokušavaju izaći na svoje. Ali da ti biti društveni inženjer zapravo je guranje svojih interesa na najbolji mogući način, odnosno pokušavanje shvaćanja kako svoje interese progura kod svakoga. Jel? Sad ti onda iz tog sve ostalo. A kako se ta agenda uh, ostvaruje, reći? Pa, sad kažem, ovisi opet kroz koji segment društva. Mislim, najbolji društveni inženjer u regiji je definitivno Vučić. Vučić ima ono 100% parlamenta, ja mislim, to ne znam, ima iko u svijetu, u demokratskom sustavu da ima 100% parlamenta na svojoj strani. Bilo je u u jednom trenutku, ali i, i, tamo se to promijenilo, znači da, to je jednostavno genialno. On je majstor opcije nekakav je neviđen u ovdje. On, ku, znači, ono, zna, točno, savršeno je snimio sustav u kojem djeluje i e, koristi, pa ko mamić u nogometu, znači savršeno je snimio sustav u kojem djeluje i onda koristi sve moguće i nemoguće mehanizme da bi u tom sustavu prevladavao. Znači, mislim, ajmo se ne lagat, ima ono naš, to je najčešće taj socijalistički moment, kao nekako emotivni pristup, utopijski skoro, da, nekakvi, odre, da neko ne bi u poziciji savršene moći, da ne bi u, savrš, da ne bi u potpunosti koristio, mislim da je to apsolutno glupo Pa da bi. znači da bi bilo ko radio apsolutno iste stvari ko što radi Vučić, da može, ali, pošto, ali on je baš zato Vučić jer on to jedini može. On je naprosto bolji od svih. Na, jednostavno je bolji od svih u, u tom svom sustavu da koristi maksimum istog sustava. I mi za ko Mamić kaže, ma, jedno Mamić nogometu usporedio s time. Ili Sanader u doba. S, s Sanader za razliku od odora, Sanader je jako sličan u Vučiću. Čak za, preko, za, reko, za svoju publiku. Čak i rekao Sanader je bolji jer je od Vučića jer je bolji za međunarodnu publiku, ali kraće trajao pa onda Vučić će vjerojatno. dugo da biti bolji od Sanadera, jel? Ali to je ono savršen društveni inženjer, znači ne, društveni inženjer ne mora, društveni inženjer je sa, čovjek koji je dovoljno inteligentan i sposoban da u određenom sustavu bude dovoljno prilagodljiv da napravi sve su, ono što je poželio. Što veliš na ovu ekipu iz Davosa, nećete imati ništa i bit ćete sretni. Pa da to, to je tako odvijek. Veliš <laughs> <laughs> od uvijek ne isto prodaju. Ono, da, uvijek je, je to ista priča. Ovaj, mislim da je to novi feudalizam, kako to već nazivaju, da, mislim da, jednostavno to tako uvijek, ovaj, Samo što ljudi nisu svjesni ljudi ili, ili potiču da budu ljevice, potiče da, budu sretni s onim što imaju, a desnica da nisu svjesni, da nemaju ništa. Ali <laughs> ako to proguraš kuška u ideju da nemaš ništa da ne budeš sretan, reko svaka čast to je vrhunsko umijeće vladanje percepcijom čovječe. Ono, pa kažem, mislim da to tako je. Jednostavno ti u o nekako život je bitka i te fore to ne, po mom ne bi trebalo tako biti ali evo kažem ljudi su jednostavno evo, prisiljeni pogotovo kod nas zašto hrvatska super sredina za take spike jer evo, mi put, nismo ono, putnička nacija i ti u biti širiš horizonte sa putovanjima i sa razgovorima ne, ne mora biti nužno putovanje možeš ih dovesti sebi radi nacije i pričati s njima u nekakvom određenom kontekstu i ti kad vidiš E, dosta stvari ti koje su prodaje u Hrvatskoj uopće nisu takve vani, jel. E, I mislim da mi živimo u to nekako bablu, s obzirom kažem da jako slavo putujemo, živimo u tom bablu, da kako je kod nas, tako je svugdje drugdje, ali, ali nije tako svugdje drugdje, znači definitivno ne ima zemalja gdje građan živi jako dobro i jako je sretan. Jako je sretan i zapravo mu je, uopće mu nije loše, može otići dva put godišnje na veliko putovanje može se priuštiti kuću, može se priuštiti auto. Najčešće se take, takvi ljudi ne priužit, kupuju takve stvari, troše isključivo na nekakav vlastiti razvoj, razvoj svoje djece, ali ono, mislim da smo, kažem, mi smo u tom bablu jer mislimo da su neke stvari kakve su kod nas, za su takve svugdje, ali evo, srećom pa nisu. Ide li na bolje kod nas? Pa ne, definitivno ide. Mislim da je u Hrvatskoj ono, stvarno, u biti uopće nije loše kako je drugi na Balkanu. Da, da. da ali recimo, kakva je perspektiva? hoćemo za deset godina živjeti bolje ili gore? Pa ovisi kao će biti ono, ne, ne znati, je, ovo biti neka kvantni skok ili kvantni ono, rat, recimo kvantni nekakav ponor. Kad bi bio rat, nekakva globalna kriza, on okay, da. Da, mislim da, da, ono, da ćemo sigurno živjeti bolje. Ovaj. Pa mislim da sad živimo bolje nego što smo živjeli, u pogotovo u Zagrebu. Ovaj. U Slavoniji je vrlo loša situacija, ali u Zagrebu nije uopće loša situacija. Iz neke moje perspektive, i s ljudima s kojima pričam, a ne družim se sa nekim tekunima i to, nego družim se sa Fredovima s kojima se družio prije, znači da jednostavno nije tako loša situacija, da se može, ono, može se ne preživjeti, nego može se živjeti dobro, samo treba, kažem, za, Zarjeve je dobra cjelina, jer ako radiš puno, dobar si, možeš nešto napraviti. Slavon i ti da radiš puno i dobar si, nemo, ako nisi uz neku partiju lokalnog šerifa ili slično, ne možeš ništa napraviti. Kako živi običan narod u Slavoniji danas? Pa vrlo loše, vrlo loše. Može li se to vrlo promijeniti? Vrlo loše, promijenilo se je već zato što su pobjeli u Njemačku ja, i znači, tu ljudi kao tragedija što su ošli, gledam, ono uopće nije tragedija, super što su ošli jer sad imaš da prije nisu imali za režije. Sad žive skoro u Irskoj, ljudi žive do, odlično. Mislim, rade ko konji. Evo, brat mi u Londonu, pa znam, mm -hmm. radi ko ono, stvarno radi ko manijak. Ali mu je nije, mislim, sigurno mu je puno bolje nego ovdje. U krajem slučaju mu je uopće nije lošo, znači on kad bude se uštedio para, može putovati, ja bi garantiram dva godišnje, Mislim, to nije nikakva ono, smjernica a može se kupiti auto. Pokazuje nešto. može se kupiti auto na kredit bez frke, to ti je ono mizerni nekakav mjesečni trošak. Možeš si rentat stan i možeš putovat, to, pa to u Hrvatskoj ti je luksuz. Luksuz, kaže, kod nas je taj, taj problem što ljudi ti, oni koji e, nemaju love, ne kukaju, a oni koji imaju love kukaju. Onda znači, tu naš balkanski taj mentalitet, se ono tu stječe krivi dojam da kao kukate, a uopće vam nije loše, ali zapravo slavoni ljudi, ljudi su dovoljno ponosni u bosanskoj posavini, recimo. I posavljaci koji su slavoni, jako su ponosni, oni ti neće kukat sigurno, a u vrlo teškoj situaciji kužiš. Znači, to su ljudi koji šute, rade i jednostavno, ono, ajmo reći, neće na vam pokazivati količinu te mizerije koja se događa, evo. Da, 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 da. i onda ti to, jednostavno kažem, balkanski moment. Ali kaže, sreća o je dosta tih ljudi ošlo u Irsku i ošlo Hoće u se vratiti ili ono? Pa, svi kažu da se vratili, zašto bi se vratili? Pa ono, vratit se od tamo, ovamo i... E, Vraća se, u biti uvijek se sto 100% na mirovinu. Ono. Oslade se pare ljudima, znaš kad ovu A, tamo, mirov, ne, pa, mirov... ne, pa mirovina. Kad dobiješ u Irskoj, Engleskoj mirovinu, E, zašto ne vratiti ono, znaš. Ja, tu živit na Jadranu neko negdje lijepo. pa i u Slavoniji šta ti fa, u Slavoniji super za život, samo da. nema novaca ako Da. Ali isto nije uopće ono loše, imaju godišnje u Jadranu je e, lijepo onima koji su Jadrana, znaš, ali u Slavoniji imaš i godišnja doba, ljudi su navikli na selo i da, da, na stoku da. i ono, ti se sa mirovinom en, irskom, engleskom, kad se vratiš za 20 godina, ti se moći sebi stoku priučiti mjesečno, ćeš super troši tamo, pa mislim da, da, će se dosta Slavonija popuniti kad ljudi ostare ovi koji su tada. Sad tamo, A to, da će to će i nazad. ono, i to je to onda. Pa da, da, sad je Slavonija ono doslovno prazna, jalo. imaš dosta dobrih, recimo Slavonskom brod ti imaš masu lijepih kuća, jer ljudi zvana grade kuća, I, iluzorno misleći da se vratiti nazad. ali Da, jebi ga, i onda ti ovaj, nema povratka nazad, ali ono, znaš, ljudi se vole jednostavno, vole, vole se vratiti kući. Jalo. Pa mislim da i u Dalmaciji sad sve više ljudi odlazi van. To je tako, mislim, tako. Kažu zamjena stanovništva, ali ono, mislim, zamjena stanovništva. Pa, Imali tu ničega, man, to, to, mislim, desničarska teorija zavjere jer... Za sad, ne, ja, dugoročno definitivno da, dugoročno se slaže s tim 100%, ali trenutno ne, trenutno ne, jer jednostavno... Je Dobar. kod nas pre nesređena situacija, a i, ljudi se ne daju zajebavat, kužiš. Evo, znači, evo, Slavonski brod, ono, praktički sjetište prometa, prometnica, vojna krajina, bla, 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 i ljudi stvarno u brodu nema nikakvih problema prema nekom e, tu, druge religije, druge boje kože, druge nacionalnosti, stvarno nema, jer, su, jer tradicionalno smo otvoreni prema mm -hmm. tom, ali nemaju, neće se ni zajebavati, znaš, lako je doći tamo prodavati priču francuzima na selu, nekom doći tamo baviti se kriminalom, jer se boje, ili u Ameriku, boji se da ako ti kaže nešto, da ćeš ispast raditi U Slavonskom brodu, nema s problema. Ako si normalan, može biti s Marsa i ako si nenormalan dobit će batina i domaći i to to. Pa ti mene zovi rasistom, pa ti zove rasistom koliko hoćeš. Pa ti zove rasistom, žali se upravi vodova. Biće šupiran, ubaći to savu ljudi i to je to. Znači, pa ti se pravi pametan, ali vjerujem da to ljudi tamo i znaju. I kad dođe neki imigrant, on je on vrlo, on vrlo dobro... To Kuže oni gdje su došli Kuže, odmah? Kuže ovaj. oni odlično, kaže to su ljudi iz Sirije, iz Iraka, ono to, iz Iraka to su ljudi koji su navikli, znaju, znaju i ulicu i... Pre, premazani svim masima, znači nisu to nekakvi ljudi koji su on, na finjaka, to su ljudi koji znaju gdje dolaze i znaju da se u brodu neće, z... u Hrvatskoj ja garantiram generalno se neće toliko raditi kriminalno, neće se zajebavati. Pa je recimo primjer u malme bio mi ne znam ko je to pričao u u Malmevu jedini, jedini kvart gdje nema imigrantskog nasilja, a sad možemo reći imigranti ne rade nasilje, imigranti rade nasilje, to je sad ono... Okay, dobro. Imigranti definitivno rade nasilje, a smo imi imigranti, bili prije radili smo nasilje i bavili smo se kriminalom, realno, zato što jednostavno, je jednostavno... To je tako. To je tako i ima dosta bigunaca iz zatvora i od, bigunaca od zakona i svašta nešto, je normalno da kad dođe na drugi teritorij, ali evo kažem jedini u Malmeu jedini kvart e, koji je ovi a, afrički i bliskoistočni imigranti ne rade pizdarije je Balkanski kvart jer znaju da tamo, ne, tamo ih neće pitati ja, ja neće se bojati da su crni, da su žuti, nego će isto baciti u, u rijeku, pa se ti stari moji žali upravi vodovoda. Ja, mislim da je to i pošteno što je došao. A kad ja dođem u Tursku, Egipat, kad sam bio u Turskoj, apsolutno poštujem tamošnje pobičaje i ponašam su u skladu s time i neću se praviti... A ja, razbili bi te odmah čovječe da se nešto bahatiš tamo? Neće se praviti bahat, kretene, recimo primjer ušao sam u crkvu, 20 se klanja dlaci zbrade od proroka Muhameda. Misliš da si sad, u Prorok, dlaka proroka Muhameda, znaš, to je ono ko čalo je sa križa Isusa ovog i tako je, znaš, to onako, znaš, kog bi se nasmijao ali neće se Da li nema šale ono? Tijde? Nema šale, ali ne, ne bi se ni smio tom, jer ono, da me bez glave sam se krivo, ono, znači, ne bi se... Kad to su njihovi džir da ti održu glavu, ruku i šta sad tamo da pravim, pametan sam. Ajde. Poštujem, poštujem to njihovo, iako se s njim ne slažem, ali, bože moj, mislim da bi se trebali tako ponašati svi drugi koji dođu ovdje, a u Hrvatskoj garantira da će se tako i ponašati. Drugo je što se neće druge ponašati. Da, vidit ćemo. Znaš ja sam gledao neke snimke, recimo u Njemačkoj dođe tamo neki crnac iz Afrike, skače on po autima, ljudi mm. okolo promatraju, niko ne reagira, kužiš, ništa. Jusim... Niko ne reagira, k'o nas bi ga prebili bati. bati. No. Kužiš ono, to je ono. I k'o nas ljude boli briga, ali to ti je taj kompleks, e, e, zato što ono, imaš nekakvo, to je nabijanje, to je ljevičarsko nabijanje kompleksa, griješi naših očeva, znaš ono, manipulacijska kriv si zato što ti je neko kri, ono, jasenovac, kriv si zato što je neki pradjed tamo radio s rabolom. A čiji pradjed zna... nije ubio pa, nekdje? briga što sad i da je radio da nije, ja kak' ja vezem s time, mi to zanima uopće, što se mene tiče, kom to smeta, nek se, nek se isp... ne klekne na koljeno. Znači, ovi koji su imali pradjeda koji imao robo, robove, ako mislim da treba klekne na koljeno, klekne, ali zašto bi nekakav... Hrvat, Čeh, Poljak, Leco, prednjima. Koji nemaju veze s tim uopće veze, nismo robovlasička nacija, baš me briga. Zato je da pače, Titovi nesvrstani su doveli masu stranaca koji su apsolutno fenomenalno prihvaćeni. Danas neki od stupova društva tu su izmiješani ovaj, brakova Afrike i, I crna naših. Jara I apsolutno pa. i Neki od najdražih ljudi su vezani evo, pa evo, Gale, odličan podcast. Da, da, Kam da, da. da govora, meni je jedan od ono, voditeljskih uzora u Hrvatskoj. Čovjek s kojim sam odličan, odličan ono, do, dobrim odnosima. Poznanički, možda i prijateljskim, da pa ću, ono, znači, mislim da kod nas nema tih problema i niti će takvih problema biti, osim ako se problemi ne traže. Ti si bio u Gebekli Tepeu. Zašto je to mjesto važno? Ovaj, oh, Aha, da, znaš šta, dogovorio se misliju sa, na rubu znanosti sa Mišakom. A jesi? I nikako da to ovaj, da ti, da, da, vam ne kradem temu? Ne, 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 da... ma ne, ma ne, pa ja, ću pričati o tom sat vremena kod njega, znači da imam to što za reći. Ali ono, znaš, pa mislim, po čemu je važno, najstarije sve na svijetu i to daleko najstarije. I mislim da to je već dovoljno. Ali zašto znaš... se tome ne uči? Znači, ok. A dobro, to je relativno nedavno otkriveno, znaš, pa dvije, i, otkriveno je tipa pa. 74. treće. 60 neke već onako pronađeno nešto, pa je to sad, pa 74 još nešto pronađeno, pa tek 2004. je početo. Uopće su shvatili da to nije iz brončanog doba, nego da je to puno starije, onda je krenulo otkapanje, Znači da, relativno nedavno, ne, ne, nema neke teorije zavjere, nego mislim da je relativno nedavno otkriveno, a relativno nedavno početo iskupavati jer treba neko to i financirati, a Turci baš nisu volili za arheologiju. I onda samim time nema, nema previše, nije imalo previše volje, sad su oni i za arheologiju kad su vidjeli da su, da je Anatolija ono, koljev koja će centar šla, svijeta, jeli ono, da. svijeta, da, da, to se, ali ono naš bio je problem tu što je Klaus Schmidt kad je to otkrio, kad je otkrio, kad je dobio te prve preliminare rezultate datiranja radiokarbonskog, on je bio jako oprezan jer je on arheološki mainstream totalni i onda se bojao da da, da, da neće rasturiti i onda da je on to slao na 3-4 godinama, se to dugo vrtilo ako da bi se uopće otkrilo kad je, kad je to sagrađeno. Pa vidi, znaš šta, vrlo jednostavno, najstariji šta god da je to, jer imam predavanje o tome u kojem navodim da je to 7-8 mogućih funkcija toga mm -hmm. nalazišta. Sagrađeno je oko 9400. godine prije Krista. Daleko najstarije, znači mislili smo da je najstarija do, ta, do, do tog momenta najstarije građevine da je Jerihon, znači ovo ovaj 1500. godina gurnulo, gra, gurnulo starost građevina, ran, znači, starost građevina, mislim, Sjedilačke narode... Civilizaciju, zapravo. naroda narode stvore, stvoreni su najmanje 1500. godina prije nego što se prije mislilo, s tim da ovo definitivno nije nekakva metoda pokušaja, promašaja nekih graditelj, nego ovo je konačni stup neke nepoznate civilizacije i sad, znači ovdje ovo nije gradilište, ovo je i tekako dobro izgrađeno, izgrađeno mjesto. Znači da logika nalaže što sad otkrilo se dva nalazišta starija od toga. Da je ovo zapravo samo jedan od sličnih, dija, sličnih građevina. Neko kaže hram, ali ima tu sad sto, Kaže sedam, osam najmanje mogućih opcija da, da nije hram. Zanimljivo je da se to nalazi što nalazi u području gdje, gdje su sumeri tvrdili da su anonaki sletili sa neba i da su napravili svoj hram znanja, da su prve informacije čovjeku ti reptili dali upravo na tom području. Tu je i područje Biblijskog Edena tu je i područje, a, to je blizina i novinarka, a ovdje mislim da sad već 18 strašnih životinja pronađena stupovima. Znači nekakav simbolički. To je sad sve govorimo nekakve moguće opcije opcija ima mali milijun jer smo otkrili tek 10%, ne 4 do 5% pardon je iskopano. Znači to je cijela dva, to ćemo, pa, tek su tri koncentrične kružnice, ako se ne varam, otkrivene, a ima i 20 to. znači mi tek sad otkopavamo. Što znači, je baš ogroman ono, je on, ono... monumentalni kompleks. Uh, koji što se dalje otkopava, sve više daje upitnika. Jel ono, naš, to, prvo je bilo, to je prva građevina sjedilaške civilizacije na planeti, sad je to već niko više zdrav ne može reći da je to... Prva je bila spika, ono sjeća se to došlo dobro, kao skupina jahača, skupljača, neki imali su kao, kako se to kaže, nadaknutog vođu koji, koji je ujedno bio i ovaj, proto, kako bi to rekao, arhitekt, ajmo to tako reći. I onda je skupio između 500 i 5000 jahača konja koji, će to, koji su bili voljni da to rade, onda je to radio, ne znam, tri godine na mjestu i onda je to sagradio iz prvog pokušaja. Znači sad je to definitivno otpala priča jer ti vidiš da je to i tekako već, da to je ozbiljna gradnja, to je, ne da je ozbiljna gradnja, to je gradnja koja je do 2200. godine prije Krista nikad nije ponovljena, ako su ta piramide sagrađene. <laughs> to je. Ko je sagradio sve to? Pa ne znam koje, ba mislim nije ni bitno koje je sagradio, bitno je zbog čega je sagrađeno. mislim da je Zašto je bitnije pitanje nego tko. I za piramide. Je? Pa mislim da je to sve nekakva astroarheologija. Znači da je prikaz zvjezdanog neba u određenom području. E, dakle, ovdje imamo sad, kažem sad, ovdje, ako analiziramo te stupove koji su otkopani i slično, vidimo komet i slično, dogodi se udar kometa Klovis, jedna od teo, najpoznatijih teorija, udar kometa Clovis gore tamo u područje države, savezne države Washington, tamo sjeverozapad. Mm -hmm. Do nije sjeveroistok, dakle nije Washington DC, nego Washington država, na granici sa Kanadom gore, lijevo blizu, blizu e, Portlanda, e, udario je komet, proizvroćila ledeno doba i onda su jednostavno, stara civilizacija koja je to ili preživjela taj potop ili prethodila tom, to ne možemo ništa znati, odlučila sagraditi E, e, kapsu, ono, poruku u boci, ka, vremensku kapsulu, jer je Gebekli tepe zakopan. Znači to je ono, zašto nije toliko dugo pronađen, zato što je neka fizička civilizacija, a druga civilizacija koja ga je dogradila, ga je zakopala. I to sa materijalom koji jedini može preživjeti toliko dugo, e, koji jedini može prezervirati nešto što je zakopano toliko dugo vremena. Znači da su oni ne samo znali da trebaju zakopati to da bi bilo sačuvano, nego su znali šime čime zakopati što tisućama godina, znači mi da 8 tisuća godina su te kasnije prvi put zakopavali s time, jer su zakopavali kasnije takve stvari, tako da bi sačuvali, Znači ovi su znali točno koji materijal jedini može držati zub vremena takoj gradnji. Znači to je ono, i to su ti u muzeju Šanlurfi, kad dođeš u muzej Gebekli Tepe, a tek onda vidiš koliko ti kad si u toj školici, tek kasnije vidiš ovaj, kad, kad uđeš unutra, vidiš koliko je to visoko, po 2-3 metra, stari moje. Pa to um, mislim, je, mislim, ne znam, ko je, sagradio, ali pitanje je zašto je sagrađeno. I tu sad, kažem, imamo dosta tih teza, ali vrlo zanimljiva stvar, mislim da je koljevka civilizacija, ali ja bih rekao da ni to nije koljevka civilizacije. Ali ajmo reći, Lepenski vir, Vinča, Lepenski vir su bili naj, su isto nedavno otkriveni, pa kao ono, naš koljevka u Srbiji, sa to ugura koljevku civilizaciju još tripet tisuće godina, sa puno sofisticiranijom gradnjom 3.500 godina u prošlost i odmah udara toliko anomaliju da ti sad imaš praktički ono, tek si na početku otkopavanja, pita Boga što će mi to još otkriti i šta sad mo sasvim moguće, mene ne bi čuo da otkrijemo da je to pretpotopna civilizacija, a onda tek ulazimo u sto problema, jel? Da, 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 za službenu znanost, što bi se reklo ono, jel, nekako ono... Pa za ovu, kako se to kaže, pseudoskeptike, znači pseudoskeptici su oni koji sumljaju nešto, a nemaju dovoljno razvijenu argumentaciju. Da, Znači, da. on sumnja u nešto zato što je jednostavno pomodno sumnjati u nešto. A, a kad bi ušlo u otvorenu znanstvenu raspravu, u studije, debatu, vidjelo bi se da je to pseudoskepticizam, dakle da, da to, za, tako nešto nije bilo, ovaj, nije bilo razloga. I sada da se vratim da zaključimo uh -huh. priču sa SF-om. Arthur C. Clarke je najbolje rekao za SF i za sve te paranormalne misterije, rekao to je, to je sve ili prevara ili znanost koju, za koju nemamo mjerne jedinice ili jednostavno ne, ne poznajemo tu granu znanosti znači, ili je znanost ili je prevara Kusim. točka za, bilo za što za duhove za bilo, bilo što što ti pada na pamet ili je znanstveno objašnjivo ili je prevara samo što nismo došli tehnički u te razine da možemo izmjeriti to ajmo reći. Da, ili nemamo uopće tehničke mjerne jedinice. Znači, e to, to, uopće, to, to nemamo poimanje o tome to. o tome što bi to bilo. I pseudoskepticizam u tom smislu u krajnjem slučaju onemogućava zdravu debatu. Bilo od korone pa nadalje ti jednostavno zdravu debatu. Evo sad ovo, so izlazi laboratoriji, što sada Amerikanci, da se labora... Znači, zašto je bilo spriječeno da se u početku priča o tome da je možda iz laboratorija pobjegla? Ne znam, Ta, a tako ti su sad i Zašto je izgubili smo deset godina zdrave debate zato što u početku bila skepsa oko starosti i nemogućnost da je tako nešto, tako sofisticirana granja toliko stara. Mislim da je to spriječava da. najbitnije ovaj, pomake u društvu i da je jednostavno arheologija kao tako jedna od najkonzervativnijih, nije to kvanta fizika, jedna od najkonzervativnijih znanosti. Posljednjih, neposljednjih kako god, ali ovom... da. Ajde, evo, baš me zanima, evo, ček, kad će biti emisija kod Miška? Pa nismo još snimali, isto ovaj, još. nismo snimali jer je to sve na ledu kod njega emisija, zbog RTA, a protokola i... Aha, aha, kužim, kužim, kužim. Evo, baš me zanima tak da, evo, gledat ćemo... Ovaj. To je to. To je to, dobro, evo. Hvala ti na ovom razgovoru. Va, tebi, bilo je ugodno. I... Evo, nadam se da smo dosta, pa dosta smo tema tu, ovaj, pretumbali čovječe. Ovaj. Nadam se da je i vama bilo zanimljivo, cijeni gledatelji to je to, evo. To je to. Preplatite se čovjeku na kanal. Molim, to je. pretplatite se na kanal ko nije. Ovaj, knjigu, nažalost, nemamo za nemamo, a bit će, da, nemamo da, biće, da, zato što je Hrvatska pošta nije dostavila. Nažalost, ovaj. da, ali to se nekako Ali Moga kupite, sam... ovaj, na kojem sajtu? Pa, na Alienus knjige, ovaj, Alienus ukucajte na Facebook i tamo će biti. A bit ću ja preko ovih svojih uh, društvenih mreža, ću ja to malo da. promovirat, prodavat. Bit će neke promocije, pa evo, pratite samo društvene mreže i... To je to. Ok, hvala još jednom svima i vidimo se u sljedećoj epizodi. Bam, bye.